Pa dobro večer, Subotica. Dobro večer, Kristijan. Hvala vam što ste došli. Još jednom nastavljamo naše cikluse predavanja ovdje svakih par mjeseci. A danas, pretpostavljam, ima novih. Mogu vidjeti samo koji je prvi put na mom predavanju. Super. Da ste došli na pravo predavanje. Moje ime je Kristijan Kolega. Moje duhovno ime je Kahud Midas, to ćete vidjeti na knjizi. I ja sam student vedske mudrosti u posljednjih 21 godinu. Student vedske mudrosti uvijek mora isto praktikovati to što studira da bi stvarno bio student vedske mudrosti. Ne postoji u vedama samo teorija, nikad se ne uči samo teorija, uvijek teorija ide uz praksu. Vedska mudrost je mudrost, to je znanje koje objašnjava čitav materijalni svijet, nas, živa bića u materijalnom svijetu, izvor materijalnog svijeta i naš odnos. Drugim rečima, što mi radimo ovdje i kako se ovdje živi. Dok smo tu, kako ovdje živjeti. To je veda, inače na sanskritu znači nauka, znanost. To je vrsta znanja koja nije dogmatski sastavljeno. To je tako zato što je tako, zato što Bog kaže, zato što ova knjiga kaže ili bilo ko drugi. Već je to znanje koje se nudi čovjeku da isproba u svom vlastitom životu i vidi i uvjeri se da li je istina ili nije. To je praktično, pragmatično znanje. Veda inače znači znanost. A znanost ima tri komponente. Imam neko znanstvenik ovdje da je dobar. Koje su tri komponente bilo kakve znanosti? Koja je prva komponenta? Da bi nešto bilo znanstveno, prvo mora biti observacija. Moramo svi to vidjeti, moramo biti sposobni vidjeti. Drugo, eksperimentiranje. I treće, ponavljanje eksperimenta. Ako jedno od tog fali, nedostaje, nije znanost. Tako, kod veda je ista stvar. Sve što god danas budemo govorili, može se dokazati, zapravo mora se dokazati svako od nas u svom ličnom životu. Tako da, ako i čujete neke stvari koje su vam malo dalje od dosega vaše spoznaje do sada u životu ili možda razumijevanja svijeta, nemojte nužno kategorički odbiti to, ovo mi ne zvuči dobro, već ok, on kaže da treba isprobati, pa da ćemo se uvjeriti. Tako, mi smo već ovdje sa našim ciklusom o samoozdravljenju došli već što naprednijih tema. I onda smo danas odlučili koliko, jel? Godinu dana ima da... Kad sam ja prvi podošao, ima jedno godinu dana. Tako da ponovimo, ovaj seminar ima inače dva dijela. Prvi dio traje oko 3 sata, drugi traje isto oko 3 sata. Mi ćemo danas to pokušati sve staviti u jedan seminar. Napravit ćemo pauzu. Nakon ima sat i pol vremena, tako da nešto svih 3 sata samo morat sjediti. I na kraju, naravno, predavanja, pitanja i odgovori. Tako da, ako imate pitanja, ako vam se jave, zapamtite ih, zapišite ih i onda možete na kraju predavanja ili prije pauze možemo diskutirati. Hoće ovaj prozor ostati otvoren tu? Ja ću zatvoriti. Da, ti svaku klopu ga otvori, tako da. Dobro. Znači, vedska mudrost nije nešto što pripada ikakvoj religiji, ikakvoj instituciji, to nije set crvenih knjiga koje možemo imati u regalu. To je mudrost, univerzalna mudrost koja ne mora biti zapisana da bi bila točna, ali u ovom dobu kojem mi živimo bez pisane riječi mi praktički nemamo odakle primati znanje. Usmena predaja već odavno je nestala. Još možda jedna generacija, dvije generacije ima ljudi koji usmenom predajom zadržavaju još to tradicionalno poznanje i šire ga dalje. Danas je sve zapravo napisano. Kod napisane mudrosti problem je u tome što je svako može interpretirati na svoj način. Kada usmenom predajom, kada nam baka naša ili djed ili učitelj, kada nam objasni kako se nešto radi i zašto je nešto tako, onda je to puno točnije, jer nema interpretacije, odnosno mogućnost interpretacije je jako mala, jer čujemo od nekoga, možemo postaviti pitanje, interakcija je odmah tu prisutna.
i sumnje i nesporazumi se mogu odmah riješiti. Kad idemo čitat pisanu riječ, makar ona bila, neka je pisana riječ, neka je Bog napisao, nema veze, opet mi interpretiramo. Tako da je, to je ta jedina opasnost, taj rizik, ali u ovom dobu nemamo nekog drugog odabira. I stoga se savjetuje da ako ćemo proučavati neku mudrost, neku duhovnost, da nije dovoljno nabaviti dobre knjige, treba nabaviti dobrog učitelja koji će nam to interpretirati kako treba. A mi sami, mi možemo interpretirati na pogrešan način. Kao i bilo koju drugu znanost, možemo uzeti kirurgiju, a, na primjer, ako treba neko od vas operaciju napraviti, ne daj Bože, na mozgu ili na srcu ili negdje, i sad ja dođem i kažem, pročitao sam sve knjige o kirurgiji, a, sve sam pročitao, znam sve što piše u knjigama. A ko ti je bio učitelj? Niko, ja sam sam sve. Evo, daj da te operišem. Kako da ne? Ja? Nećemo dopustiti tako precizne poteze, tako riskantne poteze nekome ko misli da zna. Ne? Treba biti potvrđeno. Tako u Vedama, glavni se naglasak daje na učitelja. Učitelj mora biti tu koji ćete objasniti. Jel ima krivih učitelja? Ima loših učitelja? I ima. Puno više nego onih ispravnih. I zato je glavni cilj u životu svakog ozbiljnog praktikanta duhovnog života je naći dobrog učitelja. A to nekad zna trajati vremena. Ja? Malo se razočaramo tu, malo tamo i konačno. Ali kad jednom nađemo pravog učitelja, naš put je tu gotov. Ja, sad nas ima povodi. Tako, Vede govore o samoozdravljenju kao jedan korak ka duhovnosti, ka prosvjetljenju, ka samospoznaju. Ako čovjek živi nezdravim životom, to radi samo iz razloga što misli da živi ispravnim životom. Ona osoba koja ide mijenjati svoje životne navike, ta osoba sebe uvjerava, ja sam krivo do sad živio, krivo jedem, krivo spavam, moram ovo promijeniti, moram to promijeniti. Dok god mi mislimo da smo okej, da smo normalni, nećemo se mijenjati. Ja? Tako da je sam prvi korak u samozdravljenju Vede nam traže od nas da promijenimo sebe, da promijenimo unutarnji dio sebe, da bi ovaj vanjski dio automatski se onda promijenio. Znači, vedska dijagnostika ima tri komponente osnovne. Bez toga Ayurveda, ja, to ste čuli za taj, zapravo dijagnostika bilo kakve bolesti nije potpuna, neće imati velikog smisla. Prvo je, prva domena dijagnostike je duša, znači duh, druga je um i tek onda tijelo. Moderna medicina uglavnom samo tijelo gleda i nešto malo se usudi ući um, reći ja, to je stres, to je trauma, to je ova, nisu baš jako nikakvi eksperti po tom pitanju. Pa se samo koncentriraju na tijelo, to je velika greška. Vede kaže, tu dobijemo samo trećinu dijagnoze i stoga samo trećinu rješenja. Ja? A trećina rješenja nije rješenje. Ja? I zbog toga danas ljudi idu kod liječnika, idu kod doktora, piju lijekove i dalje su bolesni. Tako, problem je u tome što moderna znanost ne prihvaća postojanje ičeg duhovnog, a i ono kod onog mentalnog isto nisu skroz sigurni. Tako da je, ne možemo očekivati od moderne medicine više od mesarenja u principu, što je isto jako potrebno. Znači da nas režu, kidaju, šiju, to je super. Podržavam svako ko se bavi tim stvarima, znači krpanje tijela, popravljanje ono stvari koje se mehaniziraju, znači kao automehaničar, jel? To je vrlo pobožno zanimanje, jer se svi mi lomimo, svima nama pucaju kosti. I to je potrebno. Ali kad govorimo o tome da moderna medicina zna uzrok problema, korijenski uzrok, ne zna niti jedne bolesti. Korijenski uzrok. Jer kad bi znali, ušli bi u taj uzrok, promijenili bi ga i više ne bi bilo simptoma. Tako moderna medicina je znanost simptoma. Oni se koncentrišu na simptome. Gdje te boli? Da vidim zašto, aha, što tu boli sad? Aha, tu ispod nema dovoljno ovoga, pa nema dovoljno onoga. Ali kad dođemo do toga, ali zašto moje tijelo ne proizvodi dovoljno toga i toga, zapravo odgovora nema. A, genetika, ovo, onda daju stotine solucija, samo da ne bi morali dati jedno, jer za te jedne onda moraju stajati. Tako da, nemojmo tražiti to od medicine, jer oni sami kažu. Mi se više bavimo simptomima. Pokušavamo naći uzroke, ali mi pokušavamo naći uzroke u tijelu.
Tako kad pitamo medicinu da znamo šta će nam oni dati. Oni će nam dati tjelesne uzroke. Vede kažu da je uzrok 99,9% problema koji možemo imati u našem tijelu, naš um. I to čak nije ni kraj, ali je to barem uzrok koji mi možemo vidjeti, koji možemo osjetiti, koji možemo isprobati. Svako od nas ima um. Ima neko da je došao bez uma danas? Bez umnici? Um nam treba da bi razmišljali, da bi osjećali, da bi donosili odluke, da bi pokrenuli naše tijelo. Ja? Um nam treba 24 sata na dan. Da bi spavali, da bi sanjali, da bi imali noćne more. Da bi tijelo uopće funkcioniralo, i čak i kad mi nismo svjesni, um treba tu biti da ispunjava podsvjesne, nesvjesne funkcije. A koliko znamo o umu? Evo da krenemo sa predavanjem. Vi koji ste tu prvi puta, koji prvi puta slušate ove stvari od mene, ja ću postaviti pitanje, a vi probajte dati neku definiciju. Evo, kad pokažemo prst, koja je definicija prsta? Šta ćemo prvo reći? Prst je? Šta je? Dio šake? Šta još? Kako ćemo još definisati? Organ, dio tijela, dio ruke, koji je sastavljen od dobova, kostiju, krvi, tkiva, kože i tako dalje. I možemo ga koristiti da kopamo uvo, nos, da upiramo prstom i tako. Već i dijete u osnovnoj školi će moći dati definicije onih elemenata koje mi, našeg tijela, koje mi koristimo svaki dan. A um koristimo više nego naš prst, više nego naše oko. Koja je definicija uma? Um je, s čim ćemo početi? Vi koji to prvi put. Šta je um? Šta mislite? Mozak. Kako? Mozak. Mozak? Mozak je mozak. Ja pitam šta je um? Um je, um se nalazi u mozgu. Ali šta je? Šta je to što se nalazi u mozgu? Ok, od čega je um sastavljen? Od molekula? Um je napravljen od molekula, misli su od molekula napravljene? Ne, ali su energetski. Aha, energetski. A, eto to dolazimo. Ali materija je energetska. Dobro. Znači, ono što je kod uma prva definicija, ovo vi ste zapravo prvi koji su na svim mojim seminarima došli blizu zapravo prave definicije, kako je Vede definiraju. Um je energetsko polje. Sve je energija, naravno, i ovaj prst je sastavljen od energije. Tako isto kad kažemo um je energija, nismo baš puno toga rekli. Čitava kreacija je energetsko polje, neka vrsta energije. Vede kažu da je um energetsko polje koje ima funkciju upijanja impresija koje dolaze kroz naša osjetila. To je to. Sve impresije koje dolaze kroz naših, koliko imamo čula? 5 osnovnih čula, vid, njuh, okus, dodir i sluh. I sve informacije u ovom svijetu dolaze kroz 5 osnovnih čula. Naš um upija te informacije i skladišti ih. I iz toga imamo dva dijela uma. Imamo svjesni um. I ovdje ćemo dolje staviti ovako kao podrum. Podsvjesni um. Znači, to je energija, ona nije sastavljena od atoma i molekula, ona nema taj molekularni 3D sastav kojeg možemo vidjeti pod mikroskopom, a, možemo ga vidjeti našim trodimenzionalnim čulima, ne možemo. Um se kao i dosta stvari u ovom svijetu vidi po simptomima. Vjetar ne možemo vidjeti. Možemo vidjeti grane kako se miču i zastavu kako se miče, ali vjetar ne možemo vidjeti. Ljubav ne možemo vidjeti, bol ne možemo vidjeti svojim očima, ali možemo vidjeti simptome. I možemo zaključiti da, to je tu, tu ima nečeg tu. Tako, to su glavna tri simptoma svjesnog uma. Glavne funkcije svjesnog uma. Kako ćemo znati da um postoji i da ga ja imam? Evo ga, najvažniji simptom uma, najviši aspekt uma su misli. Mi sad govorimo, dakle, o umu, jer je um uzrokom, prema Vedama, preko 99% problema u tijelu. I stoga je dobro upoznati um. Ako ne znamo um, njegove osnovne dijelove, nećemo ga znati koristiti. Ako mi mislimo da je gornji dio moje ruke da može izdržati temperature od 2000 stepeni, onda ću imati velikih problema u životu.
Ali ako znam od čega je napravljena moja ruka, kao što smo definisali, onda znam, ova kožica to izgori na ono, stotinjak stupnjeva, već počinje se paliti i onda ću se od dva, tre od ovih vrućih dijelova ću se definitivno držati podalje od toga. To znači da razumijem kako funkcioniše moja ruka, da razumijem kako funkcioniše moja koža i moje tkivo. Ako ne razumijem, stradat ću i učinit ću da drugi stradaju i bit ću u iluziji, neću ni znati što sam krivo napravio. Tako i sa našim umom, ako ne znamo od čega se um sastoji i kako funkcioniše, mi ćemo ga cijeli naš život, 24 sata na dan, koristiti pogrešno. I jedan od simptoma pogrešnog korištenja uma je mentalna patnja. To znači negativne emocije. Patimo na tom mentalnom nivou. Nije nam dobro. Nalazimo se u cipelama dva broja manji. Cijeli život pokušavamo balansirati sreću i nesreću, ali uvijek ima više one nesreće nego te sreće. Da sam sretna ko što sam nesretna, kaže jedna pevaljka iz 80-ih. Ne znam da li neko zna. Oni su negdje iz Bosne, tako, onako punim srcem. Da sam sretna ko što sam nesretna. To je, dakle, govori o tome zapravo da bi ona mijenjala količinu nesreće. Kad bi bar to mogla zamijeniti, možemo misliti kolika je ta nesreća. Ne? Dobro, nadam se da nismo svi takvi, ali život zna zalijepiti tu etiketu i nama isto na čelo. Nisam sretan i to nam se vidi, vidi nam se na licu, vidi nam se u očima, vidi nam se u našim djelima, kako razgovaramo, s kim razgovaramo, s kim se družimo, šta jedemo, šta pijemo, šta gledamo. To sve govori o tome koliko smo sretni. Što osoba više uništava svoj život sa nezdravim stvarima, nezdravim navikama, to govori o tome da je više nesretna i da traži sreću tamo gdje je može naći. Pa makar to bilo u flaši. Ja? Tako, gornja tri dijela svjesnog uma kreću sa mislima. Misli su najviši aspekt uma, od njih sve kreće. Emocije nisu superiorne mislima, one su inferiorne. Od misli nastaje emocija. Primjer. Ja sad mogu tu stajati i neko dođe iza mene i drži pravu zmiju meni iza leđa. Ali ja ne znam da je zmija tu. Ja? Neću imati reakciju. Ja? Zato što ne znam. Ali zmija je stvarno tu, ali neću imati reakciju. A neko može doći i prestraši me sa gumenom zmijom. Ako ispred mene. I ja ću se prestrašiti. Ja? Zašto? Zato što je moja misao rekla opasnost, odnosno moguća opasnost. Ovdje mi misao nije ništa rekla. Iako je opasnost realna i nije bilo lučenja emocije. Nije bilo stvaranja emocije. Tako da zapamtimo, emocije nisu najjače, misli su najjače. I ljudi imaju problema u životu zato što pokušavaju kontrolisati svoje emocije umjesto da idu kontrolisati svoje misli. A kakve su misli? Kakve su nam misli? Kao vozovi? Jako ih je teško zaustaviti. Jako ih je teško kontrolisati. Samo kada smo na kolodvoru, gledamo... Ništa ne možemo zaustaviti, ništa ne možemo kontrolisati i cijelo vrijeme se izmjenjuje. Kaže se, osoba koja ne može kontrolisati svoje misli, nikad ne može dostići niti jednu razinu čak materijalne sreće u životu. Sve što nam preostaje je dobivati olakšanja od konstantne patnje. To ona kad je malo od vrućine, kad je malo hladnije, joj, konačno malo hladnije. Ali to nije uživanje. Kad smo jako žedni pa se napijemo, to nije uživanje. To je olakšanje od patnje. Tako, današnji svijet uglavnom pokušava uživati u olakšavanjima od patnje. Pravog uživanja, pravog zadovoljstva stvarno nema. Zašto? Jer nitko ne zna upravljati i regulisati svoje misli. Šta su misli? Sad smo definisali on. To je, znači, energija koja pamti, privlači kao spužva. Kao ovaj zid. Evo ja sad sa svojim noktom napraviti jednu crtu ovdje. Jel možete vidjeti? Ne baš, a? Ali kad bi ponovio 200 puta, onda bi žljebić nastao. I tu bi se vidjela impresija, duboka impresija. Ovo isto ima. Kad bi mikroskopom gledala, vidjela bi se. Jasna je crta sada na zidu od mog noktali. Premala je. Tako isto i sa umom. Um od jedne impresije neće nužno stvoriti memoriju, ali kad se impresija ponavlja više vremena, ona postaje, impresija postaje memorijom. Tako, vi koji mene sada vidite tu prvi put, do kraja predavanja,
ćete vjerojatno moje lice i moje pokrete i moj glas zapamtiti jako dobro, jel? Ali da recimo ste bili tu samo 10 sekundi i otišli, da ste me samo vidjeli na par sekundi, možda bi do kraja sedmice i zaboravili kako ja izgledam. Dakle, umu je potrebno da, osim ako je ta prva, ako impresija nije intenzivna i jaka, mora se više puta ponavljati. To je glavna funkcija uma. Znači, da ono što se ponavlja, da pamti. I on to kategorizira u razne vrste tih memorija. Tako, misli su memorije, jer ih se možemo sjetiti. Ali čega? To smo, ono što smo rekli. Misli su memorije odnosno čulnih impresija. Memorije čulnih impresija. Dakle, kada sad idemo razmišljati, idemo razmišljati o glavnom trgu. Kako se zove glavni trg? Trg slobode. Jel razmišljate se o trgu, jel ga zamišljate u glavi svoje? Ja ne, zato što sam zaboravio kako izgleda. Vi možete, jel već imate tu memoriju unutar svoje glave. O čemu god da razmišljamo, to se sastoji od memorija naših impresija koja su došla kroz naših pet čula. Ništa drugo mi ne možemo zamišljati. Kombinaciju svega toga, elemente neke kombinujemo, prisjećamo se nečega. To su memorije, su znači impresije koje su se više puta ponovile, došle su kroz naša čula, to se zovu misli. Misli neka ćemo zvati vizualizacijama, filmovima u glavi. Ne? Mi u Zagrebu kažemo, kakav ti je to film u glavi, koji ti je to film u glavi, neki čudan film imaš u glavi. Tijek misli, jel? Tvoje misli su malo čudne. Tako, kad vizualiziramo nešto, kao nečemu razmišljamo, kao što sam ja rekao, zamislite trg slobode, odmah on počne povlačiti memorije koje ima. I ja praktički ne mogu reći niti jedan dio grada, a da vaš um ga ne povuče spontano, tako je navika. No? Čim se o nečemu govori, on mora to sebi vizualizirati unutra. Tome misle služe. Kada bi ja govorio o stvarima koje niko od vas ne bi mogao vizualizirati, ja vam garantiram u roku 15 minuta predavanja svi bi već spavali. Evo, kompletno je... jako je teško pratiti nešto što neko govori, a bez da možemo vizualizirati u svoje glavi to što ta osoba govori. Ok. Idemo dalje. Emocije. Ovo je jako važno za shvatiti ovu osnovu. Iako je sve opisano u mojoj prvoj knjizi, znači sve ovo što ćemo danas startati govoriti je u prvoj knjizi i drugi dio predavanja je druga knjiga. Tako, danas ćemo pokušati tu cijelinu čim prije. Ovo je važnije pa ću se malo tu više zadržati, kasnije ćemo malo brže ići. Emocije su također memorije. Jer ih se možemo sjetiti. Ali memorije čega? Svaka emocija koju osjećamo ima svoj kemijski sastav. Kemijsko neko jedinjenje u našoj krvi koje određuju takvo emotivno stanje. Dakle, recimo, strah, koja je to kemija najviše? Da? Adrenalin. Dakle, to svi znamo. Kad adrenalin navre, onda imamo ili strah, ili uzbuđenje, ili ne mora nužno biti negativno, može adrenalin isto označavati nešto pozitivno, ali veliko uzbuđenje, uznemirenje u krvi, adrenalin. I to je samo jedna od kemikalija. Onda imamo za ugodne emocije, ili neko zna kemikalije za ugodne emocije? Serotonin, endorfin, dopamin, melatonin. Ja? To su, kada osjetimo, kad naši unutarnji organi izluče tu hemiju, mi nemamo izbora nego se tako osjećati. Tako, na primjer, ženama kad je ciklus menstrualni, žene nemaju izbora nego se osjećati zato što su razni hormoni i feromoni kolaju u krvi i žena je žrtva, da tako kažemo, svoje vlastite hemije. I ona se mora snalaziti kako da to izdrži, ali to izbjeći nema, to je hemija, to teče krvlju i to je to. Kao kad ulijemo krivo gorivo u auto, ali se nekom to dogodilo? Meni nije. Pa ne znam kakav, umjesto jel, promijenimo auto iz benzinca u dizel i onda ulijemo pogrešno. Gotovo, cijeli auto staje. Uđe u cijeli sistem i... Sve naše emocije, sva naša emotivna stanja su samo kombinacija raznih kemikalija. Kompleksne kombinacije. One se mogu zapravo ispisati na zidu, točno
jeli, kemičari bi znali to ispisati na zidu. Kompleksne formule, ali još uvijek su to samo formule. To su sve molekule, to su sve atomi, mikseri unutra, tekućine. A? I onda kad kažemo, na primjer, kad kažemo riječ ja tebe volim. Sjetite se te riječi, kad smo nekome to iskreno rekli. Ali ja tebe volim. Onaj osjećaj u srcu kako, se, kako nas preplavljuje i ono divno sve osjećaj, želimo još toga. Kad mi kažemo ja tebe volim, šta mi u tom, da li u tom slučaju mi osjećamo krv druge osobe ili svoju krv? Samo svoju, je li tako? Pa koga onda mi volimo? To je taj problem. Što mi mislimo da volimo nekog drugog, što mislimo da osjećamo što druga... Jel ti osjećaš isto što i ja? Da, draga. Kako je lijepo čuti te laži, o? Laži uvijek... Ono, se bolje izgledaju, šminka uvijek bolje izgleda nego ono što je ispod šminke. Tako, kad kažemo nekome ja te volim, to je potrebno, psihološki potrebna rečenica, posebno za djecu. A nemojte to samo zato što nije istina, ne govoriti, to treba reći, ali treba znati što to znači. Kad nekome kažemo, joj, kako ja tebe volim, naprimjer kažemo to odrasloj osobi, partneru ili ocu ili majci, mi moramo zapravo u svojoj glavi jasno znati što to znači. Ja zapravo se sad dobro osjećam, zato što mi ta osoba uzrokuje, on je okidač za moja, za moja hemijska stanja. A? I tako isto i obratno, mrzim te, ideš mi na živce. A? Ti si kriv što se ja ovako osjećam. A? Jel to znamo nekad reći? To što sam ja sad ljud, to je tvoja greška. Kao da su nam cijevi spojene iz vena, a? Njemu i nama. Pa ti si mi dao ovaj osjećaj, ne? Naše tijelo stvara našu kemiju, naša kemija su naši osjećaje. I nema osjećaja bez kemije. Da mi nemamo krv i kemiju, mi bi bili bezosjećani. Ne bi mogli niti jednu emociju osjetiti, niti izraziti. Tako, umjesto onog gramatičnog ja te volim, ispravnije bi bilo reći činiš ili uzrokom si mojih lučenja, mojih osjećaja. Ja, što mi je kemija sad lijepa. Muškarac priđe ženi i kaže, endorfin, serotonin. Bilo bi istini to, ali ne bi bilo romantično više, jel? Aš malo serotonina, jel? Tako. I to su naše emocije, znači memorije hemijskih stanja našeg tela. Dakle, to su emocije. Koja je razlika između osjećaja i emocije? Emocija je zaključak u umu, a osjećaj je hemija izazvana tim zaključkom. Naprimjer, neko sad baci gumenu zmiju tu među vas, ali bez ova najave. Vjerojatno bi reakcija bila, jel tako? Zašto? Zato što bi naše čulo, jel, kad bi vidjelo tu zmiju, zaključilo, hej, ovo je možda prava zmija, zato što ne znam. I stoga za svaki slučaj, to je prva emocija. Ja sam u opasnosti. Čim mi zaključimo da sam ja u opasnosti, bum, tijelo odmah izluči odgovarajući hemiju, tako da bi mogli na odgovarajući način reagovati. Tako, prvo ide emocija, zaključak, onda ide osjećaj da ga osjetimo u krvi. I koja korist da ja, recimo, vidim sad neku zmijurinu ide prema meni i moj um sa mojim čulima zaključi opasnost, ali nema adrenalina. Onda je bilo, opasnost. I to je to. Kao što možete vidjeti, recimo, ljudi koji imaju psihičkih poremećaja, jako veliki. Oni mogu, šta ja znam, uhvatiti nekoga i stezati ga ili ga grebati ili ga povrjeđivati. I osoba vrišti, a on gleda. Ne osjeća. Ili on ne osjeća to. I onda mi mislimo, joj, čudovište. Tako to izgleda kao čudovište. Ja? Ali zapravo nije on kriv kad nema hemije. Tako što nekada može zmiju držati iza leđa. I svi vide, i svi, a mi ne vidimo i nema osjećaja. To je to. Nema informacije. Prvo mora doći emocija. Emocija je zaključak. Stoga, prije nego što mi osjetimo neku emociju, zaključak mora biti da li sam u opasnosti ili nisam u opasnosti. Ja? Tako isto, zato nas ljudi mogu prevariti. Došao ti je ujak, kupio ti auto, čekate tamo ispred kući, i mi u ekstazi. Ja?
a u stvari uopšte nije istina. Tako da se emocije ne izazivaju vanjskim događajima, nego onome što mi sebe uvjerimo da je istina. Nikada vanjskim događajima. Nikada. Tako da je potpuno sve jedno što nam se u životu zbiva. Bitno je što mi sebi objašnjavamo u glavi da nam se zbiva. Tako možemo živjeti, recimo, muškarac i žena, možda se nikad ne sretnu, ali može, koliko puta djevojka zna maštati od muškarca i ono živjeti u totalnim bajkama i uživati u tome, a da zapravo uopće nema nikakve konekcije. To je kompletno sve nama u glavi. Znači, naš unutarnji svijet zaključaka donosi, razvija, pokreće naše emocije. Tako kad nas neko naljuti, nije nas ta osoba naljutila, nego naš zaključak o tome šta se događa. On mene sad tamo gleda, on mene hoće da bije. Ja mogu sad, evo, on me gleda, on vjerovatno gleda da vidi šta ću reći, a ja mogu sad zaključiti, on mene prezire, on je ljut na mene. To je moj zaključak u glavi i bez obzira da li je istinit ili ne, emocije će se lučiti i lučiti i lučiti i lučiti. Tako ako neko zamišlja, a moj život je besmislen, mene niko ne voli, ja neću nikad uspjeti u životu, te zaključke imamo u glavi, onda možemo zamišljati da će emocije čitavo vrijeme, da će hemija u tijelu biti zasićena tim neugodnim, negativnim emocijama. Čitavo vrijeme, zato što naš um daje informaciju našem tijelu koje emocije doluči. Naše misli govore našem tijelu koju hemiju doluči vam. Ok, znači to je... Sad vidimo što su emocije, to su memorije, hemijski stanje tijela, zato ih se možemo sjetiti. Sjetimo se straha od jučer, ljubavi prije 10 godina, uzbuđenja od prije 3 mjeseca. Toga se možemo sjetiti, to su znači memorije. Oni se isto upišu u um i tamo stoje. I onda imamo donji dio svjesnog uma, se zove fokus, ili usmjerena pažnja. Mi se možemo usmjeriti, odnosno fokusirati, ili na mislu, na misao ili na emociju. To je... čitav posao našeg uma. Imamo dvije tračnice. Jedna se zove misao, druga je emocija. I mi provodimo naše vrijeme na jednoj misli i jednoj emociji. Čitavo vrijeme. Ne samo na jednoj, nego u određenom momentu uvijek je neka misao i neka emocija. I vama sada i meni u svakom momentu je neka misao i neka emocija. Pitanje je na koju misao i emociju se mi najviše volimo fokusirati. Što znači da se volimo fokusirati? To znači da se često na to fokusiramo. Na koja mjesta često izlazimo vani? Na ona koja nam se sviđaju, koja nas na neki način privlače. S kojim ljudima izlazimo vani? S onim ljudima koji nam se najviše sviđaju, najviše nas privlače. Idemo dalje. Koju odjeću nosimo? Onu odjeću u kojoj se najbolje osjećamo, koja nas najviše privlači. Ono, ovisno koje izbor imamo. Treba vode, malo ćeš vode? A? Ok. Tako isto, o čemu razmišljamo cijeli dan? O čemu razmišljamo tokom čitave godine? Kakve misli imamo? Znate kakve? To je šok živi za ljude, inače čuti. One koje nas najviše privlače. Naprimjer, vidimo neku osobu koja nam se ne sviđa i onda u glavi počnemo vidi kakav je. Zašto o tome razmišljamo? Zato što nas takve misli privlače. E sad je pitanje, kakvu osobu privlače takve misli? Zato mi rijetko kad shvatimo to da je to moja vlastita osobnost. Kakva osoba mora biti da je privlače negativne misli? Negativna osoba. Jel biti negativan, jel to normalno? Ne bi trebalo. Ne bi trebalo biti, znači nije normalno. Ko će za sebe reći, evo ja sam nenormalan? To je problem što mi imamo taj stav o sebi. Ja sam normalan, pa normalno da se ovako osjeća, normalno da sam ljut kad mi ovaj ovo, normalno da sam bijesan kad mi ovaj ono. Zato što ne znamo koristiti svoj um, ne shvaćamo da se naše emocije stvaraju našim vlastitim mislima. A od čega dolaze misli, ali neko zna možda? Tu čak nismo ni stavili odakle dolaze misli, sad ćemo to polako izgraditi. Misli, naše misli se stvaraju, kvaliteta naših misli se stvara iz kvalitete naših sistema vjerovanja, dubokih uvjerenja. Duboka podsvjesna uvjerenja stvaraju naše misli. I kakva je kvaliteta misli, po tome možemo vidjeti kakva je kvaliteta dubokih uvjerenja. Ako recimo neko čim otvori usta, odmah se žali, samo priča o sebi i samo se žali, onda možemo vidjeti da su duboka uvjerenja te osobe da zapravo ne poštuje sebe, ne voli sebe,
To su recimo neki brzi zaključci do kojih možemo doći kad pričamo s nekim. Iako nije dobro biti brzohvat, ali recimo ja se dam za pravo zato što s tim sa ljudima radim stalno, pa onda moram, nekad sam prisiljen u roku 3 minute donijeti zaključak da bi mogao osobi pomoći. Jo? I onda postavim samo par pitanja i na osnovu toga kako osoba odgovara, kojim riječima, doslovno, koji redoslijed riječi osoba slaže jednu za drugim, koje opisne riječi koristi, kakve glagole koristi, kako kombinira rečenicu, sve govori o tome koji je sistem vjerovanja, koje su duboka uvjerenja svake osobe. Zapravo, niko od nas ne može glumiti niti jednu emociju, niti jedno stanje. Sve se vidi odmah na licu, na očima, na izrazu, na borama, na gestama koje koristimo, na pokretima tijela. Sve se odmah vidi. Niko ne može muljati, niko ne može glumiti. I što više se trudimo sakrivati i glumiti, to se više na nama vidi zapravo simptome potiskivanja i muljanja. Tako da, jedini razlog zašto mi možemo imati svađu sa nekim ljudima je zato što nemamo blage veze o ovome. Nemamo pojma o ničemu. Jer ako ne znamo svoj um, mi ne znamo ništa. Mi smo kao djeca i živimo u takvom društvu. Ko nam je svima mama i tata? Država, vojska, policija, bez njih mi ne možemo ništa, odnosno tako smo se situaciju stavili. Možemo, ali smo se stavili u takvu situaciju. Čitavo društvo je kao djeca. Ne znamo razmišljati, ne znamo osjećati, nemamo nikakvu kontrolu nad tim. I onda se drugi moraju brinuti o nama, baš kao male djece. Tako, fokus je vrijeme koje mi provedemo na jednoj misli i jednoj emociji. Znate, nekad kad smo ljuti na nekog ili uplašeni, recimo kredit je tu ili izgubili smo posao, o čemu ćemo cijeli dan razmišljati? O mogućim posljedicama u budućnosti. Ovo je oče sad, šta ako ovo, šta ako, još samo da ne bude ovo, samo da mu ne bude ono. Fokusiramo se na misli i fokusiramo se na emocije. I što se više fokusiramo na jednu misao ili emociju, to naš fokus dobiva karakteristiku. Kakav mi je danas fokus? Negativan, pozitivan, ugodan, neugodan. To sve ovisi o tome na kojim si tračnicama, većinom na kojim tračnicama prebivamo tijekom našeg dana. I mi možemo reći, ali kako neću imati takve misli kad vidiš što mi se dešava. Mi možemo imati izgovor. No međutim, to ne mijenja činjenicu da smo samo mi, ti, koji osjećamo naše probleme. Niko drugi. Mi se možemo žaliti i reći, ali Kristijane, kako neću biti ljud? Kad mi je, okej, onda budi ljud, ali shvati, niko drugi ne osjeća tvoju ljutnju nego samo ti. Niko drugi ne osjeća niti jednu našu emociju, nego samo mi. Ja sad mogu nekome od vas izjaviti neograničenu ljubav, ali ja tebe volim. Zar ne vidiš da te volim? Zar ne osjećaš da te volim? Ne, kako? Odakle da ja osjećam ono što ja osjećam. Ako moramo shvatiti, u našem unutarnjem svijetu emocija i misli, mi smo maksimalno usamljeni. I niko nam ne može pomoći. Zato se ovo zove samoozdravljenje. A ne, Kristijan će vas ozdraviti. Ili možda čak, Bog će me ozdraviti. Samo da ja ne moram. Samo da ja, tablete, terapije, mantra, tajna mantra, guru, svi će meni pomoći, samo da ja ne moram. Ali zapravo, niko ne može ući u naš um i reći, Olgice, sad vidim kako ti je u ležima, sad kužim šta ti je u djetinjstvu bilo. Nema toga. Niko ne može ući u naše cipele, u našu kožu. Niko nas stvarno ne može nikada razumjeti. Tako, mislim, za ne zvuči ovo logično, ako nekome ne zvuči ovo logično, sami dignite ruku. Ako neko ima iskustva da je ušao u drugu osobu i iskusio sva emotivna stanja i prošlost i sadašnjost, ali mislim da se takve stvari ne događaju baš nama. Tako, moramo shvatiti da mi naše stanje unutar tijela možemo promijeniti jedino ako promijenimo način na koji gledamo na svijet. Način koji gledamo na svijet je superioran čak i mislima. Od našeg načina na koji gledamo na svijet dolazit će naše misli, naše emocije, naš fokus. E sad ima jedna kvakica ovdje, ili caka. Ovaj ovdje fokus se zove isto tako i želja. Drugim riječima, na šta se fokusiraš, to je ono na što se želiš fokusirati. Nema šanse da se mi fokusiramo na nešto slučajno, a da to ne želimo. Ono na što se fokusiramo ima neke privlačnosti za nas, pa makar bilo degradirano.
a, makar bilo dekadentno, ali mi na neki način smo privučeni s tim. I zato se kaže, ono na što se fokusiramo je ono na što se želimo fokusirati. Da se ne želimo, ne bi se fokusirali na to. Fokus je jedina točka u čitavoj materijalnoj kreaciji koja je oslobođena determinizma. Čitav materijalni univerzum je deterministički univerzum, on je već određen, determiniran. Zakoni su već tu. Nismo mi otkrili gravitaciju. Ona je već tu bila, mi smo samo saznali da ona postoji, nismo mi nju otkrili. Tako, svi zakoni materijalne prirode već tu postoje. Neke od njih znamo, mnogi od njih ne znamo. Ja? I svaki naš atom, i naš um, i materijalni svijet, sve funkcioniše prema zakonima. Već je određeno. Kada ova sila se sretne sa ovom silom, bit će ova reakcija. I nikoja druga. Tako da, materijalni svijet je određen. Možemo na njega računati. Znamo, dan, noć, toplo, hladno, gravitacija, razni drugi zakoni, i možemo na njih računati. Kad ne bi mogli na njih računati, ne bi ništa od ovoga postojalo. Naš život bi bio jedan veliki haos. Osim fokusa, fokus nije determiniran. Fokus je slobodna točka. To je ono što određuje da smo mi zapravo, da imamo lični odabir. Inače ne bi imali lični odabir, inače bi sve bilo determinirano. Onda je sve jedno da li nekog zgazim sa autom ili ne zgazim, sve je već određeno, to su sve zakoni prirode, ja tu nisam ništa odgovoran. Ne, zapravo, naš fokus je naš vlastiti odabir. Ono što, na što se fokusiramo, mi smo sami odabrali da ćemo se na to fokusirati. Ne želiš se fokusirati na nešto, izvoli to sam napraviti. Jednostavno makni svoje misli. Za to niste, pa možemo to napraviti. Recimo, prođemo kraj kafane i ona nam neka pjesma upadne u glavu i neće izađe van cijeli dan. A ne sviđa nam se. I onda kad počne ta pjesma, izađe van, onda neku drugu pjesmu pokušamo. Znači, silom pokušamo promijeniti misli i uspijemo. Nekad uspijemo prije, nekad kasnije, ali uspijemo. Moramo se potruditi, ne želim to imati u fokusu, idem to maknuti iz svog fokusa. Znači, to je naš odabir da nam nešto bude u fokusu, a nešto ne. Stoga, pošto je fokus kompletno slobodan, niko nam ga ne dirigira, niko nam ga ne delegira i niko nam ga ne kontrolira. Čak ni Bog. Za one koje vjeruju da Bog postoji, Bog ne kontrolira naš odabir. On mora ostati samo naš, ličan kompletno, tako da imamo odgovornost za ono što radimo. Znači, fokus je potpuno slobodan, iz toga ono na što se fokusiramo, to je ono na što se želimo fokusirati. E sada, ima li netko da se danas fokusirao ili jučer, da li je neko imao u svom fokusu strah, tjeskobu? Ima netko? Niko, svi ste oslobođeni straha, tjeskobu. Ima je, ali strah, ono, za bilo kakav strah. Dug, egzistencija, posao, djeca, žena, muž, auto, kvari se, ne kvari se, kako ćemo ovo, zima dolazi, jel ima dovoljno za grijanje drva. Neki strah, neka neugodnost. Ja, ima, imam doživljava. A ljutnja? Stres? Bespomoćnost? Tu i tamo. Okay. Ima li neko da uživa u tim osjećajima? Dignite ruku, oni koji uživaju tome. Mazohiste, dignite ruku. Niko u tome ne uživa. Ali da li ih praktički svaki dan kušamo? Dovoljno da nam autobus pobjegne, eto ljutnje. Dovoljno da samo pomislimo da će nam autobus pobjeći. Eto tjeskobe. E sada, ako je fokus slobodan, i on se zove željom, da li to znači da mi želimo osjećati te osjećaje? Ima neko to iskustvo? Joj, nisam ljutnju osjećao već dva dana. Tako sam opušten i smiren. A vrijeme je za tjeskobu. Nitko to ne radi sebi, jel tako? Nitko normalan, ni životinje, niko to ne radi. I virusi bježe od patnje. Zašto onda mi to, ako je to naš osobni odabir? Ponavljam. Zbog podsvjesnog uma. Inače bi bili mazohisti. Znači, ne bi bio neki drugo objašnjenje, nego da, u tome uživamo. Stoga, pošto u tome uživamo, izvoli, ima patnje koliko hoćeš, samo uživaj. Ali nije. Radi podsvjesnog uma, mi to ne radimo namjerno, mi to radimo spontano, da tako kažem. Naučili smo, programirani smo na te stvari. Jel znate da postoje nacije u svijetu koje jedu štakore, zmije, miševe? Ima li neko ovdje da vole te stvari? Mi ćemo kulturološki odbaciti to i reći,
Čak bez srama. Jedeš tako razmije. A njima je to super. Čovjek se na sve navikne, tako? Čovjek može zavoljeti sve. Da u kanalizaciji od sutra živimo. Našli bi tamo neko mjesto. Ovdje manje smrdi. Super! Kako ćeš izgraditi svoj dom? Čovjek se na svakakve uvjete navikne. Isto kao ako dobijemo na lotu i vozimo Mercedes i BMW. A, je li neko ikad išao iz slabog auta na jak auto? Je li neko imao taj uspjeh u životu? Koliko dugo traje euforija novog auta? Tri dana. Tri dana? Wow. Ja sam čak dobivao veće, ono, kao mjesec dana. Nova mečka, mjesec dana si... Euforija je tu, odnosno uživanje. Nakon toga više i ne primjećuješ. Nema. Još nisam vidio čovjeka koji ima Mercedes za 2-3 godine i svaki put kad ulazi u njega dira po svemu onome, miriše ono se, ne, unutra pališ auto. I već počne ići na živce nakon godinu dvije. Hoću drugi, hoću ovaj, hoću ono. Tako, naš podsvjesni um je zaslužan zbog čega se fokusiramo na određene stvari. Naš podsvjesni um je dio našeg uma, dio ovog spremišta kojeg mi nismo svjesni. Svjesnog uma smo svjesni. Sve ono što se možemo sjetiti, povući memoriju neku, neku impresiju, to je svjesni um. Ono čega se ne možemo sjetiti, čak i da se trudimo, to je u podsvjesnom umu. Podsvjesni um u sebe sprema one impresije koje nisu podobne za svjesni um. Misli i emocije možemo gledati kao recimo svjesni um možemo gledati kao mobitel. Mobitel ima kameru za snimanje, za video i onda kad negdje idemo, ono obavezno sve živo slikamo, snimamo. Tako isto možemo gledati misli i emocije. To su naše impresije, odnosno fotke i videa i audio zapisi. I što više takvih zapisa imamo, smatra se da imamo više iskustva, možemo bolje odluke donijeti u životu. Ali kad se dijete rodi, ono nema nikakve impresije, tek ih stvara. I zato je taj period od začeća do 8. godine, zove se dječja hipnoza, i to je period kada dijete ima jako slabo razvijenu inteligenciju. Inteligencija je element iznad uma, malo sam to sad prošarao kroz fokus, znači, inteligencija je sposobnost razlikovanja dobrog od lošeg. I snalaženja u novim situacijama, što je slično. Inteligencija koristi, ovo je tehničko znanje, tako da obratite pažnju dobro, ali kažem opet, prvo knjizima sve. Inteligencija uzima ove dokumente ovdje, iz naših misli, i slaže ih u film. Ovo prvo ide opa, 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 opa. Kao da, na primjer, sada da nemamo inteligenciju i da kažemo, ok, seminar je gotov, možemo ići vani. Neki ljudi bi se kroz prozor, neki bi išli tamo, penjali se, o, gore. Ali nam se to neće dogoditi zbog toga što imamo već impresije, kako smo ušli, kako smo izašli, kako se inače ulazi u ovakve prostore i izlazi definitivno ne kroz prozor. Toga nema u mojim mislima. I zato pazimo, nemoj mi dijete tako odgajati, nemoj ga učiti da se smije za stolom, nemoj ga učiti da se igra sa hranom. Zašto? Kasnije će on to uzeti kao normalno. Tako on funkcioniše. Jednostavno ono što mu programiramo, one impresije koje ponavljamo često puta, koje se memoriraju, one se ponavljaju kasnije. One jednostavno se izvršavaju. Tako naša inteligencija gleda, aha, prvo ću uzeti jaknu, pa ću onda otići do WC-a, pa ću onda kupiti knjigu, pa ću onda izaći van, pa ću onda portiru onom reći lako noć, hvala. Imamo, i onda to pratimo, no tako? I ako neki od ovih čak i preskočimo, vraćamo se nazad, inteligencija nas upozorava, to ide ovako. Tome služi inteligencija. Znači, inteligencija zna razliku od dobro od loše. Aha, izlazi se kroz ova vrata, ne kroz prozor, ovo je loše, ovo je dobro. Tako inteligencija radi. I to tako spontano, tako automatski da uopće mi ne obraćamo pažnju na to. A obratili bi pažnju kad bi, na primjer,
kao Monty Pythonovci, ali kad bi napravili malu scenu, pa kad izlazimo van, da se prošetamo po ovom ormaru isto ovdje, da se vješamo po ovoj kuki, onda ćemo vidjeti kako drugčije na te stvari gledamo, kako nam je skroz van našeg okvira ponašaš. Što to radiš? Kako se to ponašaš? Ja? Znači, inteligencija nam govori šta je dobro, a šta je loše za nas, i u novim situacijama se snalazi u skladu sa prijašnjim iskustvima. Ja? Zato nema stvarno inteligentne i neinteligentne osobe, vede tako ne gleda, ima samo razvijena i nerazvijena inteligencija, to je sve. Tako, što više imamo ovih memorija, to će inteligencija moći napraviti bolji film, bolju odluku za nas. Ako smo kupili, ako smo do sada posjedovali 20 automobila, sigurno ćemo imati veće iskustvo o tome kako se registriraju, kako se voze, kako prepoznati da su bili u saobraćajki prije, kako ovo, kako nego, ako kupujemo tek prvo auto. Nema nam šta u našoj glavi reći šta je ispravno, a šta nije. Tako, kad se mi rodimo, odnosno čim počne, kaže se da život počinje, prema vedama, život počinje onda kada duša uđe u tijelo koje je u maternici žene. A to tijelo je sposobno zaprimiti dušu kad dođe prva dioba stanice. Znači, dok je jašce i dok je spermi, nema duša. Čim spermi dotakne i počne dioba, duša je već unutra i život je počeo, i uništenje tog života se naziva onda ubojstvom. Ubojstvom djeteta. Naravno, danas imamo druge standarde, ja samo kažem kako je to prema vedama. Od tada se mjeri život djeteta i odatle počinje njegovo programiranje. Prvo programiranje počinje u trudnoći, čim žena zatrudni. Zapravo, prvo programiranje dolazi pripremanjem materijala, znači jajašca i spermija. Znači, otac i majka, muškarac i žena, sa svojim stavom pripremaju svoju hemiju i kad je sjedine, kvaliteta te hemije će ovisiti o tome kako su je pripremili. Ne? To nije samo imaj seks. Seks je najlakše napred to, ali pripremiti pravilno građevinski materijal da bi dijete bilo kvalitetni, da bi imao kvalitetnu inteligenciju, kvalitetni um, bolje tijelo, bolji imunitet. A što onda se van telesnom oplodnjom? Molim? Što se van telesnom oplodnjom kad nije priroda? Da, to je onda dosta veliki rizik, zato što dijete nema onu istu intimu i prisnost i utjecaj. Mada i onda, znaš, muškarac mora izbaciti svoje sjeme, on ga može pripremiti, on se može duhovno pripremiti. To je poseban proces, zove se garbadana samskara. Kada se pripremaju muškarac i žena da začnu. Onda seks nije za uživanje, mislim, nije patnja, ali nije namijenjen samo, idemo uživati, idemo samo imati orgazam, pa šta bude. Već se zapravo pripremi oba tijela, se pripreme, a danas je to, odnosno kod nas, posebno tu na Balkanu, koja je prije isto tradicionalno bilo na dan vjenčanja, čak i ako nisu imali seks prije, što je tradicionalno bilo, znači tek na vjenčanju, poslije vjenčanja imaju seks, ali na vjenčanju se dobro naoču, i onda idu imati seks, i onda kakva djeca postaju od takvog seksa? Balkanska djeca. Vidimo po našim liderima kako je došlo do oplodnje, jel? A nije samo Balkan tu, i ostatak svijeta je pogođen tim poleštinama. I jako je važno, kaže se, ako muškarac više uzbuđen za vrijeme snošaja, odnosno za vrijeme cijelog seksa, da je veća šansa da će biti muško, ako je žena više uzbuđena, da je veća šansa da će biti žensko. To je jedna od stvari koja će utjecati. Tako da je vrlo, vrlo važno, znači, kako pripremiti sjeme. Tako da mi znamo isto, ako imamo još živu majku i oca, onda ih možemo pitati. Dobro, mama, reci ti meni ovaj. Ali ono što možemo pitati, da bolje upoznamo sebe u nekim intimnim trenucima, ako imamo još živuću majku, kao mama, kako ti je bilo za vrijeme trudnoće? Kako je tebi bilo psihološki? Jel se svađala sa tatom, jel bilo ok, se osjećala sigurno? Sad, majke koje ste tu vjerojatno, sad vrtite film u glavi. Dakle, kako sam se osjećala sa svojim mužem, sa svojim roditeljima, sa njegovim roditeljima? Kakva je bila trenutna financijska situacija i da li je to bila stvarno, ali to ne moramo nikome naglasiti reći, jer znam da žena nikad to neće reći, istinu, pogotovo ako je neugodna, da li si stvarno htjela imati to dijete.
jer sad pošto ga već imaš, ne možeš reći nisam htjela, jer bi to bilo grozno bi zvučalo. Ali je činjenica, ako dijete nije bilo u planu, smatra se nepoželjnim i ono nije dočekano pravilno, a temelji nisu iskopani, dijete će se morati više koprcati u ovom životu, a da bi dobilo svoje zadovoljstvo, više će se morati truditi, više će se morati gnjaviti. Zašto? Zato što zapravo taj dobrodošao ide i prije nego što je žena zatrudnila. Žena je zatrudnila kad oni već odrede da će biti trudnoća. Tu se već dijete dočekuje. I onda kad žena zatrudni, zapravo bi trebalo maknuti sve nepovoljne faktore iz majčinog života. Sve ljude koji su depresivni, bolesni, tužni, ljuti, kompletno magni, tako su prije žene živjele. Jednostavno bi je odvojili, ona sama ne bi htjela vidjeti lice niti jednog nepoznatog čovjeka. Da je nepoznat, magni, kusti, biš to. Dok su ljudi još u salašima i selima živjeli, to se moglo regulisati. Sad je to praktički nemoguće. Ali odatle kreće naša priča. Kako nas je majka nosila? Da li je bila u teškom psihičkom stanju? Kakve je emocije proživljava? To je građevni materijal koji je napojio naš DNK. A DNK se sastoji uglavnom od informacije. Informacije o čemu? O svemu što se tiče našeg tjelesnog života. Stoga taj upis informacija, gradnja temelja i sipanje onog cementa u temelje i ona armatura sa što ide u kuću, kvaliteta toga je jako važna. Tako? Što ako je puno pjeska i kamenja? Kuća će se početi raspadati, naginjati, imat ćemo probleme u životu. Tako isto, ako je naš temelj bio loš, negativan, neugodan, onda možemo razumjeti bolje sebe zašto imamo određene slabosti, zašto imamo određene naklonosti koje možda baš nisu zdrave. Ja ne mogu bez 3 kutije cigareta, neko će reći. Ja ne mogu bez 2 litre vina, neko će reći. Ja. Ćemo kriviti tu osobu, onda krivimo da osoba je bolesna. Ja kad ne poznajem uopće njenu prošlost, vrlo često zapravo, ja bih rekao 100% slučajevima, ljudi koji na taj način nezdravo žive i uništavaju se, da ne rade to, odavno bi već bili bye-bye. Ili bi poludili kompletno, ne bi izdržali pritisak života, ili bi sami sebi skratili muke. Tako da, narkomani, alkoholičari, ovisnici o raznim stvarima o kojima smo danas ovisni, to rade da bi mogli donekle održati zdrav razum. I među vama koji ima da je ovisnik, ko zna za sebe da je ovisnik i da ne može bez cigareta, kave, alkohola, što ja znam, to radite zato da ne poludite, jer to je na kraju, u konačnici jedino zadovoljstvo koje vam je osigurano, koje nam niko ne može oduzeti, nad kojim imamo neku kontrolu. To je zato što u djetinjstvu nismo imali zadovoljstvo, kontrolu, dovoljno pažnje, dovoljno topline, dovoljno ljubavi. I pošto naučimo da rodbina, roditelji, prijatelji, društvo to neće htjeti zadovoljiti, onda uzimamo od neživih stvari kao što je alkohol, duhan, droga, televizija, mobiteli i tako. Zato danas toliko ljudi su ovisni o zabavi. Zabava, zbog čega? Zato što smo jako nesretni. Zato što nismo imali zabavno, nismo imali djetinjstvo koje je natopljeno radošću. I onda je sad traženo. U šalici kave, u televiziji, u novinama, u magazinima, u šopingu, u frizuri, u šminki, u automobilu, u seksu. Sve je uzrokom ovdje, četka hipnoze. Hipnoza završava otprilike u 8. godini. Ako je dijete fantastično odgajano, baš vecki, već u 5. i 6. godini dijete izlazi iz dječje hipnoze. Ako nije, kao što je to danas, to onda otprilike ide pubertetvije, 10-11 godina. Tek onda, otprilike, počinju malo svojom glavom razmišljati, imati svoj malo neovisni identitet. Tu je ono kako i počinje, znači kraj hipnoze je početak zapravo puberteta. Kada se više djeca ne ponašaju kao djeca, a još uvijek su djeca. I još uvijek se ponašaju kao djeca, ali misle da nisu djeca. Nezgodno dobi, jel? Kad imaju potrebu da ne bude djeca, a još uvijek su djeca. I u današnje doba, ta hipnoza se produljuje sve više i više zato što mi našu djecu pogrešno odgajamo i isto tako ih činimo ovisnima o državi, o školstvu, o zdravstvu, o poslu i onda zapravo se vrlo često događa da većina ljudi nikad ne izađe do kraja iz hipnoze, ostaje ovisno svojim roditeljima, nismo sposobni se sami snaći u životu i opstati, većina ljudi su ovisni radnici, šljakeri kojima treba šef da mu da plaću, da mu kaže kada dođe i kada ode.
Većina ljudi je na tom nivou. A to je nivo djeteta, to je nivo nezrelosti. Većina današnje civilizacije prema vedama je na psihopatskom, nezrelom nivou koji je zapravo više odgovara nivou djeteta. A kad je um djeteta u odjeće, odnosno u tijelo odrasle osobe, onda imamo psihopatiju, onda imamo luđak. Jedno je kad se mala djeca zagrle i poljube i drže za ruke, a drugo je kad muškarac od 40 godina to želi raditi s malim djetetom, tako? Ne? Onda je to poremećeno. Ali nije poremećeno, zapravo je kompletno ispravno. U skladu s tim kako smo odgajani, tako ćemo biti kasnije. I zato religija, prava religija, kaže, nemoj suditi nikoga. Svaćate sad zašto? Zato što uvijek postoji razlog. I Hitler je bio takav kakav je bio. Zato što je imao opravdan razlog, da tako kažemo. Nije opravdan kao da ga opravda što je napravio, nego razumljiv. Kad bi proučili njegovo djetinjstvo, a vidjeli bi ono, dobro da je čovjek uopće živ bio do te dobi. Dobro da sam ja živ. Znači, inteligencija, kad se rodimo, inteligencija ne radi. Ona ne zna odrediti šta je dobro, šta je loše i ne zna se snaći. Sa malo dijete ne zna šta je dobro, šta je loše. I stoga, zato se nalazi u hipnozi, zato dijete gleda okolinu oko sebe, mamu i tatu, da im kaže da li je dobro, da li je loše. I zato umjesto da, kad dijete ide napraviti nešto što je krivo, umjesto da kaže, nemo to, svaka naša riječ, svaka naša gesta, ton, koji, registar naših glasnica koji koristimo, govori djetetu, programira ga na način kako će se odnositi prema svijetu i kasnije prema svojoj djeci. Biti kraj djeteta znači biti kraj nuklearnog procesa. Ako napraviti jedan krivi potez, to dijete može biti uzrok uništenja sebi, nama i može i cijelom čovječanstvu. Hitler, jedno krivo odgajano dijete, skoro nas je svih satrlo. Ali nije uspio, tako da je ostavio posla za mnoge druge. Znači, dijete nema inteligenciju, ona polako se razvija. I zato dijete to dajemo da se igra s istim igračkama, da je u istoj sobi, da je sa istim ljudima. Nećemo dijete davati svaki dan drugoj ženi da se brine o njemu. Na što bi to ličilo? Dijete ne bi uopće znalo šta je majka, šta je koncept sigurnosti i obitelji. Na što to liči? Hitler. To otprilike se te stvari događaju. Ja? Kad dijete nema nikakav osjećaj sigurnosti, onda će postati militantni luđak. Onda mu treba vojska, ogromni novci, upravljanje državom, upravljanje cijelim svijetom, da bi on bio kao zadovoljen. Kad smo vidjeli Hitlera zadovoljen? Lud, cijelo vrijeme. Ja? Još je na drogama bio. To je nedavno otkrića, stalno je koristio droge slične heroinu. Čitava njemačka vojska. Zbog toga se nalazimo u hipnozi i zbog toga naši roditelji imaju najveći utjecaj na nas. Naši kemijsko-biološki roditelji imaju jako velik utjecaj na nas dok smo za vrijeme hipnoze. I sve što oni kažu, sve što oni naprave, dijete prihvaća kao to je to, to tako treba biti i to ulazi u program. U ovom dobu u hipnozi programi ulaze duboko i ostaju dugo i čvrsto se upisuju. Kad izađemo iz hipnoze, nema više stvaranja programa. Gotovo je, onda živimo život koji smo naučili. Nema, ništa onda ne učimo stvarno, što se tiče našeg karaktera, našeg sistema vjerovanja i načina koji gledamo na svijet. Gotovo je onda sa učenjem. Jedino učenje koje nakon toga može doći je ako se počnemo baviti intenzivno duhovnim životom. Znači, ovdje govorimo čisto o materijalnom životu. Duhovni život sve mijenja. Duhovni život je u stanju namijenjen da promijeni kompletno naš materijalni život, bez obzira kako je krenuo. Mogli smo biti rođeni u zatvoru iz maternice neke prostitutke koja je bila na heroinu i da imamo zastrašujuće djetinjstvo i mladost i sve, i onda dođemo do duhovnosti i bum, promijeni se kao da takav život nikad nismo imali. Ako da možemo promijeniti takozvanu karmu svoju, ovo je sve naša karma, naše reakcije iz prošlog života, kažu vede, ovo nije naš jedini život, i zato smo dobili takve roditelje, da bi nam se vratila karma iz prošlog života. Ono što si zaslužio, što si radio u prošlom životu, u ovom životu ti dolazi tako da dobiješ svoje roditelje, koji te onda fino izodgajaju, najbolje što mogu. Ja? Naši roditelji rade najbolje, napravili su najbolje što su oni znali u to vrijeme.
Pa ako to znači sa štapom po glavi svaki dan, to je njima u njihovoj glavi misle tako to treba. Udari ga, udari, ali ako ga ti ne udariš, sama je mlatnije, ne daje joj da izlazi van, ne daje joj da pisne. Ja. To je bio pritisak društva, to je ono što je bilo trenutna mudrost. Ja. I zbog toga mi ne smijemo, to je djetinjasto zamjerati svojim roditeljima, za bilo što. Mi svojim roditeljima možemo isključivo biti do groba zahvalni. Bez obzira što su nam napravili, bez obzira što mi mislimo da su oni nama napravili. Ono što su oni napravili je su imali najbolje namjere i napravili su i dali su od sebe više od 100%. Kako to znamo? Pa oni koji su sad roditelji će to posvjedočiti. Da li ste vi vaše djece, barem u vašoj glavi, da li vi mislite da ste vi dali više nešto ste dobili od svojih roditelja? Naravno to tako. A zapravo je istina da niste. Dali ste gore nešto ste dobili od svojih roditelja. Ali smo htjeli dati bolje. Mi smo mislili da je bolje. A odakle nam bolje? Ona logika, odakle ti bolje? Ako si zaradio 100 eura, a djetetu treba 200. On će biti 100 eura u deficit. I to je to. Tako da, i mi ne možemo stvarno biti puno bolji od toga. Naše dijete dolazi iz nekog tko zna kojeg života, iz tko zna koje loze, tko zna je li uopće bio ljudsko biće, ako to vede tumače, jo? I sad dođe iz mog sjemena u njenu maternicu, on ima svoju karmu i dobit će ono što će dobiti, što je zaslužila. Ja ću dati najbolje što mogu. Tako da roditelje nikako ne smijemo osuđivati, već reći hvala. Zašto hvala? Zato što si živ. Živ si zato što ste oni odgojili tako kako ste odgojili, da te nisu tako odgojili, možda ne bi bio živ sad. Čini se da si živ i da slušaš i da gledaš i da imaš pet osjetila, ma i tri osjetila su dovoljno. A treba reći, ja sam zahvalan sve. Oni su mi dali osnovu. Kad nam neko ostavi imovinu, ja? Evo ostavio ti stric neku imovinu. Što ćemo reći? Prije nešto kaže hvala, idem prvo vidjeti da li mi se sviđa. To bi bilo obratno. Ne nego, hvala, onda ćemo otići to pogledati, onda ćemo vidjeti tamo neku poluizgrađenu garažu, već sva propala, i što ćemo reći? Super, nema veze, bitno je da je, srušit ćemo, napravit ćemo, imamo zemlju, imamo temelj neki. I možemo doći i vidjeti da je podrum i prvi kat napravljen, ali nije ništa sazidano, nije ništa žbukano. Čuješ, samo trebam još ovo doći. A zamislite da dođemo i kažemo, molim, nema kuće na tri kata, a gdje je garaža, zašto auto nije parkiran? Treba vam na final uzeti to iz ruku i reći, aj ti tamo u vrtić, nauči ispuhat svoj nos prvo, pa da onda dobiješ neku odgovornost. Ja. To je činjenica. Trebamo biti zahvalni za one temelje koje smo dobili. Nekome su ljepši, nekome su manje lijepi, ali stvar je u tome da svako samo svoju bijedu i svoju sreću osjeća. Ne možemo se nikada uspoređivati ni sa kim drugim u ovom svijetu. Ne možemo reći, ali tebi je lakše. Pa nikad više da nas nije iz usta izašlo. Ali tebi je lakše, ali kako ti znaš? I neko stvarno može biti rođen sa srebrnom, sa zlatnom žlicom u ustima i da nikad u životu nije trebao teško rad, uvijek imao puno novaca, ali mi ne znamo kako se ta osoba osjeća. Vrlo često se ti ljudi osjećaju puno gore nego mi koji moramo se boriti svaki dan za koricu grupu. Puno gore se osjećaju. Tako da, reći, uspoređivati se sa drugim ljudima i govoriti, tebi je lakše ili ovo, to se zove zavist. Gledaj, svoja posla. Ja? Nemoj ocjenjivati kako se drugi ljudi osjećaju. To je vrlo ne fair usporedba. Ok. Zašto se mi fokusiramo na one stvari koje su neugodne? To je ono bilo pitanje. Zato što um ima dvije osnovne zadaće. Prva zadaća je spremanje ili skladištenje. Druga je izbacivanje. Šta podsvjesni um sprema? Podsvjesni um sprema one impresije ovdje, koje svjesni um odbija kategorički, nije ih spreman uskladištiti, ne zna kamo će s njima. Naprimjer, jedna impresija. I takve impresije koje se potiskuju u podsvijest stvaraju se isključivo za vrijeme hipnoze, ne poslije toga. Tako kad mi neko kaže, sa 18 godina sam doživio traumu. Ne, to se više ne zove trauma. To je neugodno iskustvo, ali nije trauma. Trauma je, trauma se događaju u djetinjstvu. Trauma je ona situacija koju dijete percipira na sljedeći način. Nije se trebalo dogoditi, ali ipak je. Ili, moglo se dogoditi, ali ipak nije.
Naprimjer, tata me nije trebao tući, ali ipak je. Ili, tata se mogao igrati sa mnom, ali ipak nije. Kad dijete percipira to na taj način, to se zove trauma. I dijete od toga strada od takvih osjećaja. Znači, e sad, koje su to impresije? Pa ćemo ih nekoliko nabrojati. Glavne impresije dolaze od mame i tate, onda od bliskih ljudi, rodbine, kasnije djeca vani, đaci u školi, i institucije kao što je dom, škola, crkva, grad u kojem živimo itd. To su tri osnovna utjecaja na nas. Sad već postaje ovdje neuredno. Znači, tri osnovna utjecaja dok smo za vrijeme hipnoze. Mama i tata najvažnije, ljudi oko nas i ono što gledamo oko sebe, naše okruženje. I one stvari koje su nama razumljive, mi ih pamtimo i od njih nam se gradi inteligencija. I što više stvari pamtimo, brže nam raste inteligencija, mi postajemo neovisniji prije. Tako da će dijete može već do 6-7 godine biti dovoljno neovisno da ga možete kući ostaviti, samoga, a da neće napraviti neku glupost, kao što se danas bojimo za današnji djecu. No? E sada, od mame i tate dolaze najljepša iskustva i također najgore. Mama i tata su najveći zlostavljači svoje djece. Ste to ikad o tome razmišljali? Mi roditelji jedino možemo tako duboko i teško povrijediti svoje dijete, niko drugi, zato što smo mi najbliži. I ono od nas očekuje ono najbolje. I onda kad ne dobije, neće od nikog biti povrijeđeno kao od nas, stoga smo mi prvi zlostavljači. Jedno od traumatičnih iskustava koje svjesni um nema gdje spremiti pa ga potiskuje u podsvijest je svađa roditelja. Roditelji se prepiru, svađaju, dijete tu doživljava traumu zbog toga što dijete doživljava roditelje kao božanstva. Za malo dijete, govorimo o djetetu koje se tek rodi, pa prvi mjesec, drugi mjesec, treći mjesec, godinu dana, dijete svoje roditelje gleda kao izvor svega što postoji u ovom svijetu. Prvo mene, a onda svega ostalo. Tako dijete razmišlja. Bez da je svjesno to. Tako gleda na mamu i tatu. Tek kasnije dijete shvati da ima druga djeca i da one imaju svoje izvore. Ali još uvijek su to sve božanstva. Jer od mame i tate dolaze ljubav, igra, hrana, toplina, znanje, utjeha. Sve ono što djetetu treba dolazi od mame i tate. Kao što nama, odraslim ljudima, sve što nam treba dolazi od sunca, mjeseca, naše planete, atmosfere, zakona, prirode. Kad bi te stvari bile u konfliktu, kad bi se sunce i mjesec i zemlja potukli, kad bi sunce počelo bacati na zemlju meteore veličine Jupitera, što bi to za nas bilo? Kataklizma, katastrofa, kraj svega. Nezamislivo. Niko ne bi htio se sada staviti uopće u tu situaciju. I ovo je zamislio da zemlja za 2 minute da će eksplodirati. Kako bi se mi osjećali? Sve mu je kraj. Gotovo je cijelom čovječanstvu. Sve za što smo se trudili i brinuli, naši osobni život, sve propada. E sad, mi to govorimo kao odrasli ljudi koji se razumijemo u te stvari. Ali malo dijete ne zna ništa nego mama i tata. Stoga, kad su mama i tata u konfliktu, to je daleko gore nego da cijeli sunčev sustav se sudare. I da mi to gledamo. Jer dijete nema nekog objašnjenja drugog. Prazan um, kompletno prazan um. I mama i tata se svađaju. Dijete misli, sada je kraj svemu što postoji zauvijek. Dijete ima statičnu inteligenciju. Dok se nalazi u hipnozi, inteligencija je statična. Inteligencija nema ono 1 sekunda, 2 sekunde, ovo je 10 sekundi, pa će proći 15 sekundi, pa minuta. Znate što se događa malom djetetu, recimo malo djete, držite ga i sad morate ići u trgovinu i ostavite ga baki ili prijateljici nekomu. Evo, mama će doći za 2 minute, 2 minute, a djete, kao da je kraj, kao da odlaziš i više te nikad nema. Evo, vratit ću se za 5 minuta. Djete ne razumije koncept vremena. Statična inteligencija unutar hipnoze stvara osjećaj da sve što se sad događa traje će vječno. Sada je ovdje zauvijek. Stoga, se mama i tata svađaju, njegov osjećaj sigurnosti, povjerenja, uopće osjećaja za budućnost, u momentu se sruši i dijete misli, to će trebati zauvijek. Pošto je to nemoguće strpati djetetu, zamislite malo dijete od godinu dana ili 6 mjeseci, da misli, ja više nikad neću vidjeti mamu i tatu. Samo zato što se njih svađaju oko ko će to.
po auto otići kod mehaničara ili koji je ostavio dlake na podu ili hrana je hladna ili gdje si ti do sada, kasniš pola sata, nisi mi javila. U roku od 5 minuta svađa je gotova, a u tih 5 minuta svađe dijete proživljava takve agonije da kad bi mi znali, da bi mi ne znam šta bi napravili, počupali bi sebi ono, oči i kosu iz glave od muke. Kad bi mi znali što sa jednom malom sitnom svađom napravimo tom djetetu koji to gleda, čuje ili osjeti. Ne mora on to vidjeti, ne mora niti čuti, može dovoljno da osjeti. A? Dijete dovoljno da vidim kako mama zarala oči na tatu ili na nekoga. I dijete već misli da nešto nije u redu, da nešto debelo nije u redu. Mi moramo shvatiti koju mi ulogu igramo naše djece. Mi smo božanstva, mi smo bogovi. I ako se mi tako ne ponašamo kraj djece, znači da im ulijemo sigurnost dok sami postupno ne izađu iz hipnoze, da im ulijemo sigurnost da dok sam ja tu, ništa se ne moraš brinuti. Cijelo vrijeme nasmijeno lice, cijelo vrijeme sigurnost u našem pogledu, cijelo vrijeme smiren, razigran, veseo, radostan ton glasa, cijelo vrijeme igra u riječima, cijelo vrijeme ples u pokretima. A? Ko to danas može izdržati? I trebalo bi biti da kad žena rodi dijete, da ga ne miče od sebe prvih 5 godina, praktički da ga zalijepi selotejpom za tijelo. To je ono što dijete treba. Ne možeš cijel dan i boljiti u njega. Samo ga imaj kre sebe, to je ono što dijete treba. A mi mislimo, danas je moderno doba, treba se dijete od malih nogu naviknuti malo da bude samostalni. Treba ga osamostaliti već sa 6 mjeseci godina dana. To je isto kao da kažemo, čim biljčice niknu, dok su onako male, odmah vani na zimu, da se ojačaju. Sadnice, jel? Neko sadi, jel neko se bavi. Sadnice odmah na mraz, tako da ojačaju, jel da? Šta će biti s njima? Gotovo. I ako i bude nešto s njima, gorki plodovi. Jadni, kvržljavi, nezadovoljni i gorki. I to je upravo ono što dobivamo sa današnjim djecom, današnjim generacijama. Gorko, nedovoljno. I samo za roditelje još veća briga, ajme kako će se snaći, kako će ono. Znači, dijete doživi, ono što doživi je zapravo momentum kada se gasi svjesni um, to se zove živčani slom. Kada bi dijete trebalo dobiti ono, nervni slom, živčani slom. A i da nema podsvijesti, dijete bi odmah palo na pod, pjena na usta, oči gore, i mi bi odmah vidjeli što smo to napravili. Ali dijete to ne pokaže. Dijete će samo stati ili se okrenuti ili negdje otići, mi ćemo reći, ma nije. Nemojte se svađati ispred djeteta, ma ne čuje, on ne kuži on to. I te kako razumije. Razumije, ne razumije, ali osjeća. Znači, kraj je svemu, djete to ne može razumjeti, bum, to odlazi u podsvijest. U podsvijest se upiše, ali prije nego što ode u podsvijest, prvo se manifestuje u tijelu. Znači, dijete u tom momentu, kao kad mi, kao da ono, ja sad uzmem gumenog pauka i bez najave ga bacim. I dok još u zraku, bit će ono, šta je sad to, jel? Tako, i u tom momentu kad mi kažemo, joj, je li to stvarno pauk, znači mogućnost napada, mogućnost opasnosti, u tijelo samo krene adrenalin. Znate, kada se neko prestraši, neko ti auto ti su ti odvezli. I sad ako mi povjerujemo to, odjednom odavde krene, ono, bum, adrenalin, ovdje, pa tu, pa se oznojimo, pa se stegnemo, jao. Znači, šalim se. Samo nestane. Samo na osnovu vjerovanja. Tako, dijete u tom momentu, zamislite, kako bi se mi osjećali da je apokalipsa neka, kataklizma velika. Strava, to je teško. Znam, neki bi od nas spadali u nesvijest, neki bi se pogubili skroz. Ta hemija se izluči i djetetu u krv. I dijete u tom momentu osjeti strašne napade. Hemije koja je namijenjena da mu uništi tijelo. Jer ako ćeš imati ovakve beskorisne roditelje koje će te maltretirati, onda ti bolje da i ne živiš. Imat ćeš samo život pun patnje. I stoga naši roditelji, mi kao roditelji, ako smo neko od vas roditelji male djece, ono što mi radimo, mi dajemo informacije našem djetetu kad živimo pogrešno. Dajemo informacije tijelu djeteta, uništi se. Nemoj dugo trajati, ovo je grozan život. Samo ćeš patiti, uništi se čim prije. Ja? Zato smo mi naviknuti na negativne misli. Mi ih ponavljamo od početka života, to nam je poznato. Mi smo privučeni s onim što nam je poznato, makar to bilo neugodno. I u tom momentu,
Svjesni um je trebao puknuti od siline kemikalija, to su ogromne, to je takva hemija, da nam sad neko to ubrizga, mi bi poludili od strave. I dijete bi isto, da nije podsvjesni um koji samo se kao alarm upali kad je prevelika hemija i on blokira tu hemiju, tako da blokira percepciju. I mi zaboravimo šta se dogodilo, zaboravimo šta smo zaključili, šta smo doživjeli, tu nastaje blokada, prva blokada. I to se, taj hemijski spoj koji je bio u krvi, pamti se kao memorija i odlazi u podsvijest. Pamti pa vrati. Hemijski spoj, hemijsko jedinjenje. I on tu stoji da bi nas kasnije upozorio. Ova količina se više nikad neće izliti u krvi. U ovoj količini. Ova hemija više nikad neće u ovoj količini ući u krv. Od toga će nas podsvijest štititi. Kao jednom si bio napadnut, sad ću biti ispred tebe cijelo vrijeme da te štite. Ja? Tako da će nam pri sličnim situacijama, čim vidimo mamu i tatu, iz podsvijesti će u tijelo izlaziti, recimo, 1% te traume. Zašto? Kao upozorenje. Kao, znaš šta, nemoj rukama hvatati tu žarulju. Ma, nema veze. Sjeti se kako si se prije godinu dana opekao. I onda se sjeti, da. Praktički kako da možemo opet osjetiti na prstima. Neka se podsjetimo. To nam je upozorenje. Sjeti se koliko si platila kaznu zbog prebrze vožnje. Daj uspori, onda se sjetimo, uspori. E, to je to, podsjećanje. Moramo osjetiti barem dio te hemije. Tako, ako nam se roditelji često svađaju, naš koncept roditelja će biti uvijek vezan uz neugodnu hemiju. I onda, zašto? Zato što kad god smo ispred roditelja, naš će um upozoravati, evo ga opet ono, prijetnja ona. 1%, 2%, 10%. I to je samo jedan hemijski spoj. Mama i tata se svađaju. Neko bi rekao, čekaj, mama i tata se svađaju oko neke sitne stvari. To je normalna stvar danas. Koji roditelji se ne svađaju? No? Ima li netko da nije svoje roditelje nikad vidio, čuo ili osjetio da se svađaju? Neka digne ruku. Kad si bila mala. O tome pitam. Jesi imala roditelje? Jesi. I nisi nikad vidjela da se ne. Jesi se uvijek slagali lijepo ili... Pa sačujem da bi baš nije dobila da bi... Ali ti se ne sjećaš nikakvih svađaja. Rijetko ko ovo, u 20 seminara jedna osoba se ovako javi da nije. Što ne znači da nisi, ali se barem ne sjećaš. Jel? Ne znači da nije bilo svađe i jednostavno se tim ne sjećaš. Bilo je svađe sad po priču, ali ti se... To su pravi roditelji, barem u tom segmentu. Znači da drže svoje svađe i prepirke dalje od djeteta, jer djeca ne mogu podnijeti taj intenzitet, niti ga razumiju. Oni ne razumiju koliko je ozbiljno to što se dešava ispred njega. I dijete će uvijek zamisliti ono najgore. To je samo od roditelja. A onda, šta kad roditelji počnu stvarno prijetiti jedan drugom? Da će otići. Ili kad tata ode na putovanje i nema ga 4 dana i dijete ne zna kad će otac doći. Kad će otac doći za cijelu vječnost? U njegovoj glavi nikada. To je ta poanta. Čak i ako mama kaže, evo tata će doći za 5 dana. 5 dana, što vam znači što je 5 dana? Malo dijete, ja? Tako da, onda imamo traume koje dolaze iz vanjske okoline. Znači, naši rođaci, braća, sestre koji su nas maltretirali, govorili da smo debeli, ružni, da imamo krgav nos, da smo ovakvi i onakvi, smijali nam se zbog gluposti koje stvari i nisu istinite. Od toga isto tako dolaze jako, jako neugodne traume. I to se onda pamti kao hemijska jedinjenja, razna hemijska jedinjenja. Svaka ova trauma ulazi u podsvijest i tu ostaje. I kad se podsvijest napuni, dolazi do izbacivanja. E sad, svako ovo hemijsko jedinjenje, svaka trauma će slati svojih 1% doprinosa. Svakodnevnoj, do kraja života, svakodnevnoj krvnoj hemiji. I zato neki od nas su po prirodi depresivci, neki od nas su po prirodi veseli, neki od nas su po prirodi suicidalni, neki od nas su po prirodi su skloni ovisnostima, sukobima, lošim odabirima što se tiče braka i zapada. Jednostavno smo skloni tome, upravo zato što nam je krv cijelo vrijeme kontaminisana tom neugodnom hemijom koja nas upozorava.
iako to nama nije stvarno upozorenje, ali se ne razumijemo u ovo, pa onda i ne znam zašto se danas tako loše osjećam. To ti je upozorenje još od djetinjstva. Pa dobro, dosta mi je više upozorenja. Ja, onda moraš riješiti. Moraš riješiti ove odnose, moraš riješiti način na koji gledaš na svoj život. O tome ćemo kasnije govoriti, ne? Uglavnom, naša podsvijest ima mali kapacitet za ovaj život i ona se jako brzo napuni. Jer traume dolaze i od roditelja, i od drugih ljudi, i od institucija, može biti i dom alkoholičara, u školi. A? Ko bi sam htio opet u šesti razred osnovne na ispite? Ko bi sam htio u sedmi razred biti opet prolaziti kroz sve to? Učenja, ocjenjivanja, ucjenjivanja, podcjenjivanja, strahovi, šta će roditelji reći, kakvu će ocjenu dobiti, u kakvom je raspoloženju učitelj i profesorka. To su sve traume, onda crkva vrlo često zna traume nabijati. Ako ne budeš dobar, Bog će te poslati u pakao za uvijek. Kao da to je ono što treba malom djetetu koji ima statičnu inteligenciju. Koji sve doživljava i onako i onako je da će biti za uvijek. I ako još predstavimo Boga kao neko ko te najviše voli, ali ima da te pošalje u pakao za uvijek, čak i da je to istina, ne bi trebali to djetetu govoriti. Iako prema vedama je to loš način na Boga i neispravan, ali svako ima svoja vjerovanja. Ali kad mi idemo ta svoja vjerovanja djetetu nabijati na nos, bez da provjerimo prvo kako će to na njega utjecati, onda imamo ovakve rezultate. Da će dijete već prije puberteta biti opterećeno raznim alergijama, bolestima, problemom oko učenja, problemom oko socijalizacije. To smo sve mi napravili. Našim nemarom i pretjerivanjem u stresnim situacijama. Kad završi hipnoza, onda mi koristimo naš um takav kakav je. Kakav je isprogramiran u tih prvih 8 do 10 godina. I onda umjesto da kao dijete kada mi je teško plaćemo ili tako slično, mi imamo sad, jel kad uđemo u pubertet, ne možemo više cviliti. Djeca onda, i dečki i cure isto gledaju da ne plaću tako često kao mala djeca, ali onda to više niko neće ozbiljno doživljavati. To si moraš odrasti, moraš biti kao odrasla osoba. Ja? I onda pubertetlije, kada uđemo u pubertet, počnemo izgrađivati takozvane karakterne štitove. Počnemo se braniti od napadajućih situacija, od neugodnih situacija sa posebnim karakternim svojstvima. Takozvani karakterni štitovi. Imamo dvije vrste karakternog ponašanja. To je način na koji se mi ponašamo. Kakva smo osoba, kako imamo ličnost. Jel? I onda imamo dvije vrste štitova. Ovo je jako važno da shvatimo zašto smo ovakvi kakvi jesmo. Da za to postoji točno određeni uzrok. I da ne moramo kriviti niti sebe, niti roditelje, niti ikoga, nego jednostavno to priroda ovog svijeta. I ako želim popraviti neke od tih stvari, jednostavno moram početi drugačije djelovati. Imamo dvije vrste štitova. Jedan je psihološki, a drugi je fizičke kategorije. Psihološke i fizičke kategorije. Psihološki karakter je, kad s nekom osobom pričamo, pa onda imamo dojam da je ta osoba ovakve naravi ili ovakve naravi. Neko se stalno žali, neko je stalno je veseo. I onda se to dijeli na dva osnovna mentaliteta. Mentalitet žrtve i mentalitet nasilnika. Mentalitet žrtve je dakle obrana od ovoga svega. Mi koristimo karakterne štitove da bi ublažili svu ovu hemiju koja nam svaki dan non stop ide u krv. Sad više ne moramo biti u opasnosti. Podsvjesni um čisto iz navike odlučuje se cijelo vrijeme na obranu. Kao zaštitar, kao da imamo tjelohranitelja. I jedan od načina obrane od svijeta je da igramo žrtvu, ulogu žrtve. To znači ja nisam odgovoran, drugi su krivi za moje stanje. Kad se stalno žalimo, kako se osjećaš loše, zašto? Pa vidi ovo glupo vrijeme, stalno ova kiša. Aha, danas mi je kiša krivo što se loše osjećam, sutra će mi biti muž, prek sutra žena, zaprek sutra politika, pa ovo, pa ono. To je znači odricanje od odgovornosti što malo olakšava svoju upadnju. Malo olakšava, kao što narkomanu malo olakšava kad se ubode. Nije da mu je njegova situacija olakšana, još mu je otežana, ali on osjeća olakšanje. Tako žrtva, pa sjetimo se, danas ljudi često imaju taj potrebu da se nađu na kavu, na kavi, jel? Pa da malo pričaju o čemu? O dubokoj filozofiji? Ne. Da se žale na stvari koje
koji im smetaju tijekom dana. I onda kako se nakon toga osjećamo? Malo bolje. Samo malo bolje. 5 minuta bolje, 10 minuta bolje. Da li su problemi riješeni? Ne. Sutra nas čeka opet dolazak na kafu. Ne rješavamo svoje probleme, uništavamo svoje zdravlje i hranimo šefa kafića. Vrlo unosan biznis, jel? Znači, to je mentalitet žrtve. Nešto drugo ili netko drugi je kriv za moje, svo moje stanje. Što god da mi se dogodi, neko je tu kriv. Nasilnik je isto što i žrtva, samo nije mu više gušt biti žrtva. Već mu je dojadilo biti žrtva i sad odlučio biti nasilnik. Nasilnik će biti osoba koja mu je već puna kapa svega, je li tako? Puna kapa svega i sad čaše lomim, ruke mi krvave i nosevi i vilice i ovo ostalo. Ja? Znači, to je žrtva sa dugogodišnjim stažom. Koja više ne može dobiti zadovoljstva iz toga što je žrtva, pa kreće u nasilnika. Ali nasilnik je zapravo žrtva, prava žrtva. Tu ćemo uvijek vidjeti ljudi koji su nasilnici, oni su zapravo žrtve jako loših života. Jako loših života i djetinjstva i svega. To što je nasilnik, to je samo krajnji ispad jedne žrtve. I žrtva će u jednom momentu posegnuti za očima, kad je mačka, jel? Kad je stjeramo u kut, ona skače na oči, iako to za nju znači smrt, ona će naskočiti u oči, ali nema kamo. Tako, žrtva i nasilnik su međuovisne uloge i karakteristike. Žrtva ne može biti žrtva ako nema nekog ko vrši nasilje na njom. I nasilnik ne može biti nasilnik ako neće biti nekog ko se pretvara da je žrtva kraj njega, da bi on mogao se osjećati kao nasilnik. Ne? Žrtva ima odrisanje od odgovornosti kao privremeno zadovoljstvo, a nasilnik ima osjećaj da ima kontrolu konačno nad sobom i nad drugima i da će sad on šakom ili vikanjem ili ona sve jedno. To su dakle psihološki karakteri. Tu odmah možemo vidjeti ko je ko. Čin, praktički na izrazu lice, čim vidite nekoga ono, sa ovakvim izrazom. Da, i kad se smiješ isto je onako patnja, neka, jadan ja, kad će više ovo prestati? A? Tu možemo vidjeti, možemo očekivati, to su opisane posebno u mojoj trećoj knjizi o narcizmu, komponente žrtve, kako se žrtva zapravo osjeća, koji su osnovni sastav ovih dijelovi, da bi neko mogao biti žrtva, kako bi trebalo razmišljati, koji je sustav vjerovanja koji s tim upravlja. Ok, drugi izbor štitova su fizički štitovi, kao što je prejedanje, pušenje, alkoholizam, droge. Da, droge su zapravo lijekovi, to se smatra pod lijekovima. Znači, kad smo ovisni o lijekovima, kad ih puno uzimamo. Ja. Onda TV, zabava, internet, telefon. Onda pretjerivanje u seksu, onda shopping, pretjerivanje, sport. Znači, stvari koje su normalne za naš život, ali nisu esencijalne. Sport, recimo, je kompletno neesencijalna stvar. Mi bez sporta možemo živjeti, ono, bez da ikad znamo da postoji sport. Organizirani sport i to. Ali kad neko je pretjerano zainteresiran za sport, i to mu predstavlja jako važnu stvar, i to su emocije vezane u to i sve, to je bolesno. To znači da spada pod štit. Tako isto kad neko ide u shopping da bi poboljšao svoje raspoloženje, da bi se osjećao malo bolje, to je bolesno. Kad neko ima seks samo radi zadovoljstva, to je bolesno. Zato što je seks prirodna stvar koja uključuje zadovoljstvo i začeće. Ako odvojimo jedno od drugog, nije prirodno. Stavimo gumicu ili nešto drugo između prirodnih stvari. Seks je prirodna stvar, uživanje u seksu je prirodna stvar. Začeće, mogućnost začeća je isto tako prirodna stvar. I dijete je isto tako prirodna stvar. Dva roditelja za dijete su isto tako prirodna stvar. Tako ako govorimo o seksu kao o prirodnoj stvari, moramo uzeti ovdje da je sve ovo ostalo isto tako prirodno. I ako odvojimo bilo što od toga, nije više prirodno. Tako danas, kako ljudi koriste seks, sve samo ne ovo, kao što sam javio. Seks je tu za naše pražnjenje i zadovoljstvo. Ja? Nešto kao ugodnije velike nužde, recimo. Zar ne? Neko olakšanje, pražnjenje. I nakon toga... Praznina. Prazno, opet...
s kim bi mogao večeras. Tako, alkohol je potreban, on nam je potreban u medicini, potreban je u dezinfekciji, potreban je u čišćenju itd. Ali kad mi to svaki dan cugamo, što je onda štit, smatra se štitom. Moramo jesti, ali ako se prejedamo, to je štit. To znači da nešto prikrivamo s tim. A šta prikrivamo? Sve ovo što se cijedi iz naše podsvijesti. Kao da nam se na tavanu, recimo, skupi vlaga i plijesan i sve. I dok god ne idemo na tavan, sve je u redu. A kad to počne curiti niz plafon, što to onda znači? Da je to gore procvjetalo i probujalo. Bože, sačuvaj, tako kad počne cijediti. Tako isto kad naš karakter počne stradati na ovaj način, kad se to jasno i glasno vidi da nešto kompenziramo i potiskujemo, znači da unutra ima toga ho. Tako, ovi štitovi nama služe da olakšamo muku koja je stvorena kroz djetinjstvo, ovo ovdje u podsvijesti. Ovo se stalno luči i traži ili ćemo poluditi od toga, ili ćemo, ne znam, nekoga zadaviti, ili ćemo morati pribjeći ovakvim štitovima. Tako kad vidimo ljude koji imaju jake ove štitove, umjesto da kažemo vidi kretena, vidi glupaču, da imamo zapravo samilosti, da kažemo niko ne bi koristio ovako ove štitove, a da nije u gadnim problemima psihološkim, da nije imao užasno loš život. Ja. I sad ono što je zanimljivo, činjenica da postoje traume i činjenica da imamo ove štitove da bi ublažile naše traume, cijeli taj mehanizam mi nazivamo ja. To je naš osjećaj identiteta, to je naša identifikacija, odnosno naš ego. Vede kažu lažni ego. To znači da ima pravi ego. Lažni ego je zato, ne zato što ne postoji, on postoji, ali je privremen i to nismo mi. Privremen je, znači može se mijenjati, sve se ovo može promijeniti, kompletno. Znači to je lažni ja i mi na njega računamo, mi ovisimo o tome. Znači to je kao da nekome kažemo ko voli alkohol, od danas nema alkohola. Šta on gubi? Ja. Gubi sebe. Izbaci sport, izbaci televiziju, izbaci sve ove stvari. Danas odmah, meso, alkohol, droge, bilo kakve, cigarete, kava. Izbaci svaki oblik intoksikacije. Kockanje. Sve izbaci. Većina ljudi će reći, pa šta mi onda ostaje? Mogu se onda ubiti. Ili nemoj se više nikad na ništa žaliti. I nemoj se na nikoga više ljutiti. Kako to izvest? Kad preko dana nađemo tiše razloga zašto da se žalimo i zašto da se ljutimo. To je ono što čini sadržaj našeg ja. Nažalost, ovaj materialistički ja. I bolesno je biti samo u jednom ja. I zato moja druga knjiga govori o naš pravi identitet. Koji je naš pravi identitet? Ovo je identitet. Ovo je, ja sam muškarac, ja sam rođen u Zadru, zovem se Kristijan, imam takvo i takvo djetinjstvo, takve i takve traume, neke sam riješio, neke nisam. To je moj lažni ja. I on će ostati sa mnom do kraja života. Ja ću uvijek znati da sam muško, ja ću uvijek znati da sam rođen tadi i da je moja majka tadi. A to stavimo sa strane. Naš pravi identitet treba dominirati. A ovaj treba slušati. Jer kad ovaj dominira, onda su štitovi jedino zašto živimo. Onda će čovjek radije odustati od svog zdravlja, od prave sreće, da bi mogao svaki dan cigaretu zapaliti. Da bi mogao heroin obrizgati u vene, pa to je ono što se događa. Da bi mogli pušiti, da bi mogli se drogirati, mi moramo odustati od one vrste ljudi koji to ne rade. Odnosno, nećemo imati takav pristup. Ne možemo doći kod nekoga prijatelja ko ne puši i kod njega zapali cigaretu. Čuviš, kod mene nema pušenja. Idem onda kod ovoga kod koga ima. Idem u kafić. Tako da, radije ćemo prilagoditi svoj život štitovima, nego izgraditi svoj pravi ja i živjeti život bez štitova. Bez štitova živi osoba koja se ničeg ne boji. Sa štitovima živi osoba koja se svega boji. Zašto se bojimo? Evo ga. Tu imamo hrpu razloga zašto se to dešava. Tako, to je naš lažni ja. I vede kažu, mi to možemo promijeniti. Ali promjena ne može doći materijalnim sredstvima, već duhovnim sredstvima. Glavni trik u primjeni tehnike o kojoj ćemo sad pričati je u tome kako mi sebe doživljavamo. To druga knjiga posebno govori. Da li sebe doživljavamo kao tijelo ili sebe doživljavamo kao nešto drugo. Ako ja mislim ja sam ovo tijelo, ja onda nemam utjecaj na tijelo.
onda sam ja pod utjecajem mog tijela. Ako ja vjerujem da sam ja nešto iznad ovog tijela, e onda mogu zauzeti kontrolu nad svojim tijelom. Onda mogu viknuti i moje tijelo će poslušati. Mogu narediti i moje tijelo će poslušati. Inače, u protivnom, naše traume i naši nagoni vrište i mi njih slušamo. Mi njih slijedimo. Joj kava, joj sladoled, joj krafna, joj meso, joj ovo, joj ono. I mi idemo, služimo naše nagone na taj način. Ja? Tako smo mi onda sluge ovog tijela, umjesto da budemo gospodari. E sad, kako ide, kako se riješiti svega ovoga? Znači, to su... Tako, e sad, ono što se dešava sa ovim našim štitovima je da kako idemo dalje, teže podnosimo sve ove izazove. Kao djeca, mi smo se prvi put sretali s njima, doživljavali ih kao traumu, to je išlo u podsvijesti, mi smo bili manje više zaštićeni od toga. Mislim, grozan način zaštite, ali bolje išta nego ništa. To je sve sad bilo pod spremanje. Izbacivanje dolazi kada se podsvijesni um već napuni svega ovoga. A to bude i prije izlaska iz hipnoze. Ona dođe do izbacivanja. Imamo dva načina izbacivanja. Jedan je u tijelo, jedan je u um, u svjesni um. Kada se podsvijest izbaci u svjesni um, mi poludimo. Završimo na psihijatriji. Tako da znate, ako ima neki slučajeva, to znači da je previše toga čega mi nismo svjesni odjednom došlo u naš svjesni um. I osoba poludi, misli da je neka... da su neki duhovi, demoni u glavi, da je zavjera protiv nje, da su svi protiv nje, da se sve raspada, da vidi stvari koje drugi ne vide. To je sve njen podsvjesni um. Podsvjesni um je toliko blokiran od nas, mi ga ne možemo osjetiti, niti otvoriti nikakvim sredstvima osim duhovnim. Mi samo možemo udarati po tome, ali nećemo ući u podsvjest. Podsvjest je izgrađena kao sef, da ne možemo unutra ući, nego da unutra stavljamo stvari s kojima se ne želimo suočavati. Ja? Nećemo sad u neku sobu trpati najgore demone i onda slučajno banuti tu sobu za vrijeme dana. Ne, to mora biti soba koja je dolje u podrumu zaključena negdje skroz na kraju. Tako je naša podsvijest i što više trauma imamo i što veće štitove imamo, što više koristimo ove štitove, to je naša podsvijest sve udaljenije i udaljenije od nas. To je deblji sloj, onaj koji trebamo kasnije probiti. Zato je jedan od načina na koji ulazimo u podsvijest je uklanjanje štitova. Jer onda smo tek ono što jesmo. Onda on počne luditi i tek onda možemo na sebi raditi. Na sebi se radi za vrijeme najgore ludila, a nekada mi je dobro. A to ludilo moramo sami isprovocirati. Ne smijemo pustiti da nam to neko drugi radi. Sami moramo isprovocirati, dovesti se u stanje da nemamo tlo pod nogama. Da nemamo ništa sigurno, ništa što nas štiti. Ja, to se radi pomoću učitelja, znači zato nam treba učitelja ovo raditi sami, kao što sami vidite, ovo je teže od operacije, teže od hirurgije. A zapravo jednostavno, samo nije lako. Znači izbacivanje ide u tijelo. Kako ide u tijelo? Tako da naš podsvjesni um kaže mozgu i leđnoj moždini da blokira kiseonik, dotok kiseonika. Kaže mozgu i onda mozak kaže, ok, gdje, kome, evo ga, leđima, tkivu u leđima, ovim mišićima, ovdje sa strane, blokiraj 2%. I mozak kaže, yes sir, i onda tih 2% nas boli kao da nam je neko nož zabio u leđe. Migrene, one najgore, to je 1% nedostaje kisika u kori mozga. Teške dioptrije, 1 ili 2% nedostaje u očnoj jelici, to je sve. Mozak jednostavno kaže stop, kao da mljekara odluči poslati, ne znam, 20 litara mlijeka manje u tu prodavnicu i 20 ljudi neće dobiti svoje mlijeko. Što deficit. A to ne znači da nema mlijeka, to je samo, neko je odlučio da će tu, to ne znači da nema kisika. Mi dišemo cijelo vrijeme, gledajte koliko kiselnika oko nas ima. Cijelo vrijeme dišemo, kako je moguće da išta nedostaje? Mozak, po naredbi podsvijesti. Podsvijest se prepuni i stalno se dalje puni i onda se mora izbacivati i da ne bi poludili, podsvijest prvo odluči na tijelo. Ajde upiši ovu ovdje traumu, jer mi nova dolazi. Upiši ovu traumu, da vidimo, ovo je trauma, nedostatak podrške, osjećaj usamljenosti, ajmo, to ćemo na leđa. Podrška, sigurnost, bum, to je kičma naša. I onda nas tkivo neko, živci,
kosti isto tako. Jednostavno se blokira dotok kisika samo za 2%. Od 100% on blokira samo 2%. I onda mi osjećamo ogromne bolove. I ako to stanje potraje, onda se blokira više i više i onda nam dijelovi tijela polako stradaju. Iako je to uzrokovano našim mislima, ali ako se ponavlja ta agresija na taj organ u tijelu, taj organ će stradati. Nakon 10 godina, 20 godina, 3 godine, ovisi koliko ga zlostavljamo na taj način. Tako da da, iako sve dolazi od uma, konačno se manifestira kao raspad tijela, kao bolesni organ koji se onda treba operacijom ili na neki drugi način od strane dođe tumor i onda ga moraš rezati i tako da. Odatle dolazi? Direktno iz podsvijesti dolazi informacija. Pošto je podsvijest, mi toga nismo svjesni, inače ne bi dali takvu informaciju. No, blokiraj kisik. Ja? Nego to podsvijest kaže ili to ili ćemo poluditi. I onda to ode u mozak, mozak blokira kiseonik i onda mi osjetimo bol. A kad osjetimo bol, ne moramo osjećati mentalnu bol. Ne moramo osjećati emociju. I zato kod ljudi, posebno ljudi koji dobro funkcioniraju u životu, odgovorni su, radišni jako, znači vrijedni, imaju puno obaveza, ali su odgovorni ljudi, stabilni manje više, ono, fini ljudi, tako. Oni uglavnom stradavaju najviše po leđima i na fizičkim simptomima. A ljudi koji si daju za pravo da šize, da polude, da vrište, oni će puno manje imati tjelesnih simptoma nego ovi drugi. Jer oni izbace kroz to vanjsko ludilo. Ja? Jedno i drugo je stradavanje. Ovi stradaju zato što ih tijelo boli, pa počnemo kočiti se i moramo kod doktora ići. A ovi koji to rade mentalno, oni stradaju tako da više niko ne želi imati posla s njim. Uništavaju svoje društvene odnose na taj način. Tako da jedno i drugo je zapravo gadna solucija, ali je bolje nego da pogode. Da baš završimo na psihijatriji. Ja? Tako, bolje da neko ode i popije litru vina, bolje da neko ode i ispsuje se na nekoga, ili da nekoga stegne leđa, nego da me zgrabi ono i zadavi negdje iza ovoga. To je ono što se događa, ljudi polude i onda izgube kompletnu kontrolu nad sobom. Dakle, to su štit, to su obrambeni mehanizmi. Naša podsvijest ne zna koliko mi imamo godina. Ona samo pamti kako smo stvari doživljavali dok je hipnoza trajala, kad su se prave traume upisivale. Jer za vrijeme hipnoze prave traume mogu doći, čak i ako one nisu nikakve traume. Mama i tata se svađaju oko toga ko će ujutro s kojim autom ići na posao. To nije stvarno svađa, nek su malo digli glas, ona je malo nervozna jer je cijeli dan radila, a on je, ne slušaj pravila, onda ona samo hoće mu privući pažnju i eventualno pokazati mu da je umorna i da je pomogne i dijete to doživi kao apokalipsu. Uopće nije opravdano. Ali što da radimo, djeca tako to doživljavaju. I zato moramo paziti kako se ispred djeteta ponašamo. Gdje smo stali? Znači, tako da kad nas zaboli nešto u tijelu, ima neko da osjeća neku bol u tijelu, dignite ruku stopu. Neću vas. Dobro? E sad zamislite, šta mi osjećamo prema toj boli? Joj, da se mogu ovoga riješiti, joj. Skačeš više Kristijan objasniti kako da se toga riješimo. Ali zapravo, mi trebamo biti zahvalni, jer je to samo alarm, pokazatelj da nešto nije u redu sa našom percepcijom. Da na krivi način gledamo na svijet. Kao što dijete kad gleda roditelje, recimo, ako dijete od godinu dana uleti roditeljima u sobu, a oni imaju seks. Šta će dijete pomisliti? Što tata radi van? Buši. Davi je. Mama vrišti. Nasilje. Kako će to dijete sebi objasniti? Zašto? Mama, tata. Kako će to dijete sebi objasniti? Kako ćemo mi to objasniti njemu? Recimo da mama se digne i obuče i priđe dijete i kaže, nije naš mama, mami je to lijepo. Ajme, to je. I onda će to malo dijete, recimo ako je dečkić, onda će sutra onda izaći u park i onda počet skakati po nekoj djevojčici. Ja? I mislite, to je u redu. Mislim, kako god da okrenemo, taj akt dijete ne smije vidjeti. I gotovo. Inače je trauma. Jer mu ne možemo to objasniti, da ona nije na tom nivou, nikad nije osjetilo požudu. Ja, jer nema tu hemiju još u tijelu. Stoga kako će ono to
A, kako ćemo to objasniti? Zato ga trebamo držati dalje od takvih trauma. Tako da je bol je super stvar. Znači, okej, bolje bol nego sam poludio. Stoga, idemo sad ovo analizirati, šta me ovo boli i vidimo s čim bi ovo moglo biti povezano, šta bi ovo moglo značiti, ali nikako ne traži da bol ode, jer kad bol ode, onda više gotovo, onda ne znamo koja je frka bila glava. Moramo čekati sljedeću bol. Moramo čekati sljedeću priliku kad će okidač neki doći da nam se bol pojavi. Stoga, ako je bol tu, super, neka je tu. Tehnika samoozdravljenja ne liječi simptome. Tako, možete malo biti razočarani. Ali tehnika samoozdravljenja uopće ne dira simptome, nego ide na korijenski uzrok. Sve što radimo sa tehnikom je, idemo duboko unutra da nađemo korijenski uzrok. Kad njega pomaknemo i popravimo, svi posljedični simptomi nestaju. I mijenjaju se uglavnom. Tako da, je zapravo blokada kisika u određene dijelove tijela dobro za nas. I mi trebamo osjećati zahvalnost odakle krećemo. Iako imam ove bolove, ja sam zahvalan na njih. E sada ide tehnika, recite mi prvo koliko je sati? Pola devet. Pola devet, 8:30. Znači, hoćete napraviti jednu pauzu? Jer sad vrijeme za jednu pauzu. WC pauza, 10 minuta, 15 minuta, pa sam dobro.